Drage gledateljice, poštovani gledatelji, dobra vam večer u Bujici. Obično baš i nije praksa da sjedim u sredini, ali večeras sam uistinu između dvije vatre. Imamo dva izuzetno ugledna gosta. Sa mnom u studiju Bujice, u studiju 4 Osječke televizije je pulmolog dr. Ivica Babić, ujedno i predsjednik Hrvatskog liječničkog sindikata. Doktore Babić, dobar vam večer, dobrodošli u Bujicu. Dobar večer, hvala. S moje lijeve strane je ugledni hrvatski oftalmolog dr. Nikica Gabrić, predsjednik Hrvatskog foruma. Doktore Gabrić, dobar večer i vama. Dobar večer. Tema je u svakom slučaju, vjerujem, cijeloj javnosti dobro poznata, pa je ne treba nešto posebno niti najavljivati. Doktor Babić je jučer izašao, zapravo prije dva dana izašao iz Remetinca, a doktor Nikica Gabrić je i o tome u proteklih mjesec dana, prije dva mjeseca, imao nešto za reći. Uvodni prilog Ivana Kraljevića zapravo će objasniti što se dogodilo doktoru Babiću. Odmah po izlasku iz remetinečkog pritvora, ugledni virovitički pulmolog i predsjednik Hrvatskog liječničkog sindikata dr. Ivica Babić najavio je još oštriju borbu protiv zdravstvene politike SDP-ovog ministra Rajka Ostojića. Uz dr. Babića, koji je u Remetincu proveo gotovo tjedan dana, čvrsto su stali mnogobrojni kolege okupljeni oko matičnog sindikata, ali i članovi Hrvatske udruge bolničkih liječnika. Krajnje je neprihvatljiv način i vrijeme kad je uhićen dr. Babić. Mi ne ulazimo u procjenu jel on počinio ili nije to djelo koje mu se stavlja na teret. Međutim, ono što je neosporno, to je da je to djelo počinjeno prije nekih 20 godina, da se o njemu u javnosti već priča 15 godina, a da je onda dr. Babić uhićen u trenutku kada vodi najuspješniji štrajk u zemlji. Hapšenje Ivice Babića većina liječnika u Hrvatskoj smatra političkim. S time se slaže i dr. Goluža. Slučaj Babić doslovce ga je šokirao. Možemo li reći da ovo uhićenje ima svoju vrstu političku pozadinu po vama? Pa gledajte, ako čovjek zadrži zdravo razumsko rasuđivanje i ako to stavi u kontekst vremena, onda je to neusporno da je došlo do instrumentalizacije političke policije, pravosuđa i državnog odvjetništva. A osim toga, to pokazuje i njihova odluka da se vrlo brzo čovjek pusti iz pritvora. Ugledni ginekolog iz Petrove uopće ne skriva svoje nezadovoljstvo stanjem u hrvatskom zdravstvu, a o političkom progonu doktora Babića prije nekoliko dana izvijestio je sva strana veleposlanstva u Zagrebu. Ja ne bi ulazio u političko prosuđivanje o čemu se tu radi, niti u nikakvu ljudsku dimenziju toga. Međutim, sa strane liječnika moram priznati da je krajnje nedopustivo da netko u javnost neovlašteno iznosi podatke iz medicinske dokumentacije bilo kojeg čovjeka, pa tako i doktora Babića. Zanimljivo je da se danas u Hrvatskoj teško može naći liječnika koji bi bio spreman javno podržati resornog ministra. Rajku Ostojiću Goluža najviše zamjera što svoje, kako ih naziva, velebne reforme provodi daleko od očiju javnosti i bez konzultacija sa strukom. Zamjera mu što je dopustio da Ministarstvo zdravlja zapravo vodi ministar financija. Naime, sve ove neke reforme i sve ova uvođenja novih oblika rada su napravljeni isključivo sa pozicija financijskih ušteda, što je nedopustivo za zdravstvo, jer reforme u zdravstvu mogu raditi jedino ljudi koji su upoznati s načinom funkcioniranja tog zdravstva. Inače, u suprotnom se događa ovo, a to je zapravo kaos u funkcioniranju javnog zdravstvenog sustava u Republici Hrvatskoj. Dođe li u Hrvatskoj do generalnog štrajka, članovi Hrvatskog liječničkog sindikata posveće mu se sigurno pridružiti, a novih hapšenja se ne boje. Zdravstveni sustav je pred kolapsom. Tu vam više ne pomaže terapija kamilicom. Trebamo dati jake lijekove. A što se tiče mog medijskog istupanja, pa sama činjenica da imam intervju s vama, pa da govori dovoljno da se ne bojim. Uhićenjem doktora Ivice Babića Zoran Milanović pokazao je da je spreman ići do kraja u obračunu s političkim protivnicima. Uoči predstojećeg generalnog štrajka, prema mišljenju nekih analitičara, upravo su nesalomljivi liječnici najveća opasnost za aktualnu vlast. Resorni ministar Rajko Ostojić prvo je učinio sve da izminira njihov štrajk, a kada mu to nije pošlo za rukom, uveo je radnu obvezu. Nakon što je Ustavni sud još jednom opalio šamar vladi i radnu obavezu ukinuo, Ostojić je očito u sprezi sa svojim prezimenjakom Rankom odlučio odraditi doktora Babića.
Doktore Babić, 7 dana iza rešetaka u Remetincu. Neću vas sad odmah pitati kako to izgleda, nego ću vas pitati zbog čega ste završili tamo? Zato jer su došli ujutro, uhitili me i odveli me. A recite, doktore Babić, jeste li očekivali da bi vam se tako nešto moglo dogoditi? Ni u snu. I kako je bilo u Remetincu? Pa moram priznati, prije svega neugodno je naći se u toj situaciji, ali kad je savjest čista, onda ste smireni, spokojni, čekate rezultat. Drugo, činjenica je da su dečki s kojima sam bio u sobi bili maksimalno korektni, jer nađete se u jednom novom miljevu koji vam je totalno nepoznato, o kojem ne znate baš ništa jer me nije zanimalo. Čak ni nitko ni moj nije bio tamo, pa nikad nisam ni u posjeti bio u jednom zatvoru. I oni su me prihvatili ljudski, ja im ovom prigodom zahvaljujem. Neću govoriti ni broj sobe, ni bilo što, ali ono elementarno što trebate znati u jednoj sredini, oni su ponudili su ljudskost. Što se tiče osoblja, evo, u trenutku mogu reći, postupci su bili maksimalno korektni, ja ne mogu nikakve primjedbe na osoblje iznijeti, ali sam sustav je rigidan, vrlo nezahvalna svijet, ostalom vi znate, bili ste tamo. Da. Rekli ste kad ste izašli da je cijeli slučaj motiviran politikom. Na što ste i na koga konkretno mislili? Pa ja bih samo želio ovdje nešto napomenuti. Sve što se tiče slučaja ulazi u sferu sudskoga i istražnoga. Ne želim i ne mogu govoriti ovdje. Ne želim ni u kom pogledu, ni na koji način utjecati na ishod postupka. To je moj stav osobni, a to mi je i savjetao moj odvjetnik gospodin Minčević. A što se tiče ovoga svega, kad stvari stavite u kontekst, pa kad vidite što se događa sa reformom, što se događa sa HZZ-om, što se događa sa zakonom o radu, što se događa sa radnim pravima, što se događa općenito sa radnim zakonodavstvom, što se događa sa rebalansom proračuna, plaćama zaposlenika u javnom sektoru, a ja vas podsjećam, ja sam jedan od pregovarača i za temeljni kolektivni ugovor i za dodatke za izmjene i dopune temeljnog kolektivnog ugovora i sve, ne možete se oteti dojmu kako to nije tako. I konačno, ja sam bio spreman, oni su mene mogli u svako doba pozvati, ja bi došao, odazvao se bez ikakvih izbjegavanja, bilo čega. Ja sam osoba koja se odazvao, vidite da sam i ovdje došao, i to iz Virovitice na ovu emisiju. Hvala vam lijepa na tome. Dva svjedoka su umrla u međuvremenu, a vas su držali zbog utjecaja na svjedoke. Uz dužno onako štovanje tih ljudi koji su umrli, ali kako je moguće utjecati na ljude koji su mrtvi? Pa opet ulazi u sferu predmeta i ja ću ostati suzdržan. Naime, iako nisam dobio nikakve zabrane, ali čitali ste kroz novine, govorim samo ovdje što je pročitano u novinama, ništa drugo, da je bilo meni stavljeno na teret da bi mogao utjecati na svjedoke i da bi mogao napustiti Hrvatsku. Iako sam ja davne 70. doselio tu u Valpovo, tu sam završio gimnaziju, kasnije nastavio svoj životni put. Tako da u tom pogledu neću i ne mogu i ne želim ništa konkretno iznositi, molim vaše razumijevanje, ali obećavam, kad sve bude gotovo, o svemu ću itekako progovoriti. Ovdje želim doslovno poštovati sve ono što je norma, što je pravilo i što je moja obveza građanska u ovome trenutku. Doktore Gabrić, je li vam, eto sad, malo možda žao doktora Babića? Ne, nije mi ga nimalo žao, zato što ja mislim da takav čovjek ne može predstavljati jednu časnu struku kao što su liječnici, zato što se ogriješio zakon, zato što je uistinu lažni invalid i on kao takav ne može zastupati jednu časnu struku koju predstavljaju liječnici. A drugo, on predstavlja jedan simbol koji je puno važniji od toga da je doktor Babić, a to je da ljudi koji su bili u ratu, koji su išli na prvu bojišnicu i za to mu svako poštovanje, su 96. iskoristili svoju poziciju da nabave lažnu dokumentaciju da bi postali i naplatili neke svoje učešće u ratu. Dakle, to je princip koji je nemoralan i princip koji ne možemo kao građani prihvatiti, jer je to uvreda za liječničku struku, to je uvreda za branitelje koji su stvarno branitelji i uvreda za nas građane koji to sve plaćamo. Prema tome, zbog toga je stvar, dakle ja ne govorim osobno o doktoru Babiću, on je samo simbol jednog vremena u kojem su neki pojedinci iskoristili tu poziciju da su
mogli, zahvaljujući tome što su liječnici, napraviti takvu dokumentaciju i to loše napraviti tu dokumentaciju i ostvariti od toga benefite koji ih ne pripadaju. Doktore Babić, ovo smo već imali prilike čuti, ali nikada u istom studiju. Ma naravno, ja sad kad bi se potrudio i puno vremena uložio, ja ne bi našao dvije istinite tvrdnje od nekoliko desetaka tvrdnje ovdje koje su iznešene, no to ćemo raspraviti na mjestima gdje bude. Drugo, činjenica je... Najavljate tužbu protiv doktora Babića. Naravno. Sa zadovoljstvom ću odazvati na sud. A vidite kako je ovako razina dijaloga. Naravno. Drugo pitanje je zapravo, ja sam dragovoljac Domovinskog rata na prvoj crti bojišnice, to 91. 93. To je jedno. Moralni kredibilitet sa mnom raspravljati o Domovinskom ratu ima onaj koji je bio u ratu. Znate. Ali, evo, danas u ovo vrijeme, ipak iako smo mi hrvatski branitelji stvorili državu, došli smo u situaciju da Skojevci, a jednom Skojevac mentalno ostane u pravilu Skojevac, rijetko on dođe do političkog komesara, sada nam drže slovo kakva treba izgledati ta hrvatska država. Kome? Onima koji su je stvarali. Samo kratko. U to doba ostao mi je sin od 8 godina, kćerka od 6,5 godina, kćerka od 3 godine, supruga i četvero izbjeglica iz Valpova. Valpovo je napadano u 73 kvadrata. A ja sam bio... Od kada? Od lipnja 91. dok država nije bila priznata na prvoj crti bojišnice. Ma stvarno je degutantno kad ovako nekakvi pig zibneri moralni žele raspravljati, raspravljati o Domovinskom ratu. Prije svega trebalo je uzeti legitimaciju i biti u Domovinskom ratu. To je temeljno pitanje. Što se tiče kolega, kao što vidite, gospodin Gabrić je poveo stotine kolega i to kako na forumima i oni pljuju po njemu. Ne znam kog je on poveo da bi za njim pošao, a za Hrvatskim liječničkim sindikatom 2 mjeseca su pošle kolege. Zapravo djela i suvišno je zapravo govoriti. Ja volim kad gospodin Gabrić govori. On kad govori najviše o sebi govori. I na kraju želim još nešto. Možda li mi još nešto dopustite mi? Sad je prilika jer puno puta je pričao, ja nisam imao priliku odgovoriti. Priča je počela još, dobro se sjećam, to je bila jedna emisija uživo na Hrvatskoj televiziji kad se raspravljala, kad je gospodin Gabrić bio kao privatni predsjednik HZZO-a. O tome imali repova, neka govore oni koji znaju. Kojih repova? Do danas. Recite repove. Do danas, ali je bilo nemoralno biti privatnik na čelu osiguravajućega društva kao što je HZZO. Zašto je bilo gospodin nemoralno? Gospodin Gabrić je nakon završene priče potjeran iz SDP-a. Nikad nisam bio u SDP-u. Vrlo i bio predsjednik savjeta SDP-ovoga za zdravstvo i vrlo znakovito za osobe mentalnog sklopa koji su vlastohlepljivi, koji žele svakako vlast. Zašto se ovo događa? Pa zapravo zato jer nije u SDP-u, nije na vlasti. Pa zato vam i formira nekakve forume, političke stranke. Ma cirkus na cirkusima. Ne želim sad, eto... Moram odgovoriti na ovo. Da, hoću reći, vodit ćemo računa iz razloga otvorenosti prema obje strane, da podjednako govorimo. Evo, ja moram voditi računa o tome, doktore Gabrić, cijeli niz optužbi je iznešeno i na vaš račun sada. Izvolite, odgovorite. Pa ne može se istina sakriti lažima. Dakle, problem gospodina Babića i njegovog dijela sanitetske bojne, dakle, gospodin Babić se okliznuo u ovoj, kako se zove, iz hitne pomoći. Drugi liječnik koji je s njime bio isto u toj sanitetskoj bojnoj zaradio invaliditet, tako da je vozač zakočio pa je udario glavom u šofer šajbu. Treći doktor je ispao iz automobila. Od 36 članova sanitetske bojne, 21 ima ratni invaliditet, a da nije stradao od metka, nego je stradao u dolasku na bojište. Prema tome radi se o jednoj pojavi gdje su ljudi imali priliku, zato što su liječnici, da utječu na stvaranje svoje dokumentacije i da si priskrbe naplatu zato što su učestvovali u ratu. Ja nisam bio u ratu, ali mi je taj isti gospodin Hebrang, koji me proglašava dezerterom, napisao radnu obavezu da kao očni kirurg, jer nijedan očni kirurg nije bio na ratištu, operiran hrvatske ranjenike i na stotine sam ih operirao i spašavao njihov vid i za vrijeme rata i poslije. Drugo, što se tiče HZZO-a, pa upravo privatnik nema nikakav konflikt interesa zato što ja nikad nisam radio sa HZZO-om, niti jednu kunu zaradio od HZZO-a. Nikad nisam bio član SDP-a, dakle bio sam
nestranački predsjednik savjeta SDP-a dao ostavku zbog toga što se nisam slagao sa politikom SDP-a u gradu Zagrebu oko bolnice Sveti Duh. Prema tome, moj obraz je vrlo čist, a vi na kraju ćete ipak, nadate se da će vam to ući u zastaru, vam to neće ući u zastaru, jer se nećete moći obraniti kako ste postali invalid, jer danas se ljudi više ne boje da kažu kako su vam pisali dokumentaciju, kako ste to lažirali i kako ste došli do koristi koja vam ne pripada. Vi kao takav ne možete predstavljati liječničku struku. Vi ste uvreda za tu struku, uvreda ste stvarnim braniteljima koji su uginuli, koji su ranjavani i vi ste uvreda za nas građane koji sve to plaćamo. I to što vi mislite da možete tako raditi, mogli ste raditi dok ste imali političku zaštitu, a danas niko u ovoj zemlji neće imati političku zaštitu za kriminal koji je radio u svojoj povijesti. A ja sam uvijek spreman odgovarati za bilo šta iz svoje povijesti. Prije svega ja nisam učestvovao u ratu, nego sudjelovao u domovinskom ratu. To je jedna priča. Druga priča, nijedan nalaz ja sebi nisam napisao. Ovo je prva informacija da znam koliko je ratnih vojnih invalida u Virovitici, jer to mene nije zanimalo. Koji svjedoci, kako i na koji način, pokazat će se u postupku. Ali činjenica je da nikoga nisam nikada ništa ni tražio, ništa potpisao. Sve je napravljeno sukladno zakonu o pravima hrvatskih branitelja. To što neki ne znaju zakon, to što ne znaju što proizlazi iz toga, ja o tome ne bi, ali bit će još prilika i o nekim drugim stvarima na drugim mjestima progovoriti. Ne bi trošio trenutke ove emisije na to. Recite mi, doktore Babić, danas ste imali jedan istup u jednim dnevnim novinama gdje ste na neki način opisali što vam se zapravo dogodilo. Javnost to zanima. To nije nešto što ne bi mogli reći ovdje, jer ste već istupili nisam tako dnevno. Nisam ja ništa opisivao, ali su oni od drugih saznali. Dobro. Ja to nisam ni potvrđivao, ni demantirao. Nije problem, ponavljam, onog trenutka kad slučaj bude zatvoren na razini na kojoj se mora zatvoriti, u svemu ću ja javno progovoriti. Znači vi tvrdite da su ovo lažne optužbe? Ma naravno. recite mi, po vašoj prosudbi, što su čekali 10 godina i zašto baš sada? Da su vas htjeli procesuirati, moglo se to raditi davno prije. Zbog čega su vas baš sad odlučili strpati u Remetinec? Pa vidite, ajmo i to demistificirati. Bilo je prvostupanjsko povjerenstvo, bilo je drugostupanjsko povjerenstvo koje je donijelo konačnu odluku, odnosno konačno rješenje. Pa nakon toga je bila provedena revizija, pa nakon toga je to državno odvjetništvo ispitivalo, ali znakovito je svaki put kada liječnici krenu u akcije koje su legalne, legitimne i koje su učinkovite i popraćene, uvijek se to reciklira. Nije to sada priča. To se recikliralo i 2012. kad sam ja upozorio da me to, čini mi se to je bio 12. ili 11. mjesec 2012. da me je podsjećeno 2003. jer 2003. je bio prvi štrajk uopće u Hrvatskoj, ozbiljan, i prvi štrajk hrvatskih liječnika i liječnika na ovim prostorima. Naime, ja mislim da su to stvari koje se koriste kao alati, jer naš stav je jasan. Mi želimo vrlo jasno javni sektor dostupan građanima, zdravstvo kao javni sektor koji će pružati usluge građanima, a to je izravno u sukobu sa interesom kapitala. Oni koji žele na ovaj ili onaj način provesti puzajuću privatizaciju i građane ostaviti na ulici, na cjedilu, bez tog javnog sektora, bez zdravstva, bez školstva, ove razine koje imaju, naravno imaju velike interese. Nije li vam znakovit ovih dana izdvajanje HZZO-a, masa stvari koje se događa, pitanje je što će građani od tih usluga imati. Mislim da je to temeljno pitanje o kojem treba otvarati javnu raspravu. Eto, gospodine Gabrić, moram i vas pitati. Je li čudno da su na doktora Babića baš sad nasrnuli kad nisu mogli izaći na kraj sa štrajkačima, sa liječnicima koji su u štrajku? Prvo su im uveli radnu obvezu, onda je Ustavni sud, kao što smo vidjeli u prilogu, opet onako ponizio vladu premijera Milanovića, i kad se je vidlo da se liječnike ne može slomiti, jer ipak riječ je o visokoobrazovanom dijelu društva, odlučilo se njihovog šefa strpati u Remetinec. Ako je to sve ovako kao što ste malo prije govorili, zašto se doktora Babića nije procesuiralo prije?
Pa gospodin Babić ima jednu osobinu da unatoč takvoj biografiji koju ima, on nastupa na televiziji i zapravo iritira javnost sa nekim svojim zahtjevima. I da je bio mudriji, vjerojatno bi manje iziritirao tih ljudi koji su neko vrijeme šutjeli o tom kako je on postao invalid i na neki način on podsjetio da on postoji i dalje, da zauzima neku vrlo visoku poziciju u društvu. I naprosto se desilo da u 9. mjesecu su ljudi o tome počeli govoriti i počeli se sami javljati sa prvo anonimnim dopisima, a onda i potpisanim dopisima, pa do toga da su otišli u odvjetništvo, davali iskaze u policiju i tako dalje. Naprosto su se ohrabrili da o tome govore. Ono što treba reći u toj priči je da je sigurno gospodin Babić uzivao političku zaštitu HDZ-a za vrijeme njegove vlasti i da nije u tom dobu bilo šanse da bilo ko o njemu svjedoči ili napiše vještačko mišljenje. To je vrlo važna jedna činjenica. Da li je to dobar trenutak? Nije dobar trenutak, ali čini mi se da je odvjetništvo privelo gospodina Babića tek kad je štrajk došao u mirovanje, a ne za vrijeme aktivnog štrajka. Pa dobro, onda bi još više razjarili. Naravno, i utoliko očito se je razmišljalo na koji način može utjecati ta priča. Ali gospodin Babić je svojom drskošću da nastupa sa takvom biografijom i predstavlja jednu takvu časnu struku potakao brojne ljude i danas je došlo nekoliko dopisa iz Virovitice na mene i na neke druge ljude koji govore kakvo je to vrijeme bilo. Dobro, ali politička drskost taman da je ima ne može biti razlog za neke hapšenje. Slažem se, ali nitko ne može biti izuzet od zakona bez obzira da li je sindikalni vođa, da li je ministar, da li je predsjednik, premijer. Dakle, prošlo je to vrijeme da vas funkcija štiti od toga da vas se procesuira za nešto što bi trebalo napraviti. Naravno da nisu političke okolnosti možda u odnosu na liječnike i na štrajk idealne. Ali to je sam kriv gospodin Babić. Da je bio malo mirniji, možda bi manje skreto pažnju. Međutim, moj motiv govora prema gospodinu Babiću nije nikako osoban. Mene smeta ta pojava da je skupina liječnika koristila svoju poziciju da si pribavlja lažne dokumente i osigurava sebi povlastice koje ne pripadaju. To je problematično. Drugi problem je što ne postoji društvena osuda tog ponašanja danas. Imam jedno pitanje i još, izvolite. Kratko, ma nije li znakovito zapravo, ja masu činjenica sad čujem i postavljam si pitanje je li gospodin Gabrić državni istražitelj, odvjetnik? Ne, nisam nikada on sve to zna. On sve to zna što je pitanje i predmeta i svega. Ne znam ja što je predmet. To mi vaše kolege dojavljuju. To je vrlo interesantno i čudna stvar. No, sjetio sam se sad sa foruma jedne anegdotice. Kažu, kad se raspravljalo o primanju kolege jednoga u partiju, tada je gospodin Gabrić, nakon njegova ekspozea da treba ukinuti, govora, nije ekspoze, naravno štafetu, jer to je doba već kad Tita nema, rekao da ga treba izbaciti iz partije. On su rekao, ćemo ga izbaciti. Ma, vi ste jedan lažov, kako teški. Ga, ja sam ukinuo nošenje štafete kod predsjednika omladine. Kako ćemo ga izbaciti iz partije? Kaže, pa nije u partiju. Pa lako, primit ćemo ga u partiju, izbacit ćemo ga iz partije. Ma, vi ste jedan lažov, teški, osim što ste kriminalac. Jednom Skojevac, uvijek mentalno Skojevac. Problem gospodine Gavrića što nema mentalni sklop komesara. Malo Skojevaca dođe do političkog komesara. Ja se ne stidim svoje prošlosti, a vi se trebate stiditi svoje prošlosti jer ste zloupotrebili časnu poziciju liječnika i pribavili se nešto što vam ne pristoji. Dakle, ja sam kao predsjednik omladine ukino nošenje štafete kao predsjednik omladine jer su prije nas ukinuli Slovenci jer smo rekli nećemo nositi štafetu za mrtvog čovjeka. I nemojte izmišljati to vi i vaš... To piše na forumu. Ma to pišu u forumu takvi kao što ste vi koji plaćate da me blate jer se ne možete suočiti s istinama da više ne možete živjeti takav kakav jeste. I nikad više nećete moći predstavljati liječničku struku jer ste izgubili ugled i niste ga nikad ni imali. Nego ste bili politički zaštićeni vi od svojih sponzora koji su vas štitili za to što ste napravili. Jer samo jedna stvar, dakle gospodin Babić, dakle on mene optužuje da ja gledam njegov karton. Pa nikad u tom kartonu nema ništa. Postoji jedna krivotvorina u kojem gospodin Babić kaže da ima invaliditet od 40%. Čovjek kad izgubi cijelo oko ima 33% gospodine Babiću. 33%. A vi na to oko imate urođenu slabost vida i vidite 30%, a lažirali ste nalaz na 10%. I kad bi taj bio istinit, imali bi 25%.
To je vaš moral. I ja ću to na svakom sudu svjedočiti i svaki vještak, međunarodni ili hrvatski, će vam pokazati da vi niste mogli dobiti invalidninu za tu vrstu oštećenja. A šta ste prije toga radili? Poslije to objasnite na sudskom procesu. Ma vrlo je interesantno ovdje. Nije to gospodin Gabić, ne znam. Postavljam posebna tablica oštećenja za vojne invalide, a posebna za civilne. I on sad govori o tablici za civilne i za vojne. Ako sve zna dobro kao što to zna, ne bih mu bio nikad pacijent. Inače, ja njemu ne bih vjerovao, nikad mu ne bih bio pacijent, jer on se ogriješio puno toga. No kako ovo zadire u izvjesnom smislu, u predmet, ja neću odgovarati na masu ovih gnjusni zapravo laži i neistina koje su iznešene, ali kad to sve završi, naravno, i gospodin Gabrić će na sudu odgovarati za sve ono što je protuzakonito napravljeno. Što me niste tužili 2004. Pa vrlo jednostavno, jer ste ušli u zastaru. Ja sam ušao u zastaru, 2004. kad sam vam to rekao. Dije, dok sam se ja snašao, 3 mjeseca su prošle i zastara je za klevetu nastupila. Ali i to slobodno ne znate. Slobodno me tužite. Dobro, gospodine Gabrić, udruga na čijem je čelu gospodin doktor Trpimir Goluža, je prije nekakvih mjesec dana Povjerenstvu za medicinsku etiku i deontologiju Hrvatske liječničke komore prijavila upravo vas zbog javnih nastupa kojima ste, prema njihovom mišljenju, grubo prekršili članak 9 kodeksa medicinske etike i deontologije. Zamjeraju vam na tim javnim nastupima gdje se otkrivaju. Ma gledajte, pa naravno da oni ne žele da se otkrije istina. Dakle, ja nisam ništa otkrio iz kartona gospodina Babića, jer u tom kartonu nema ništa. Dakle, ja ništa nisam otkrio iz kartona, niti o tome sam govorio. Ja sam govorio samo o jednom nalazu koji sam dobio, da pogledam, da procijenim da li ima osnove da se o tome nalazu ustanovljava da li je lažan ili nije. Dakle, ja sam angažiran kao stručnjak, čovjek koji zna nešto o tome, i ono što je u tom nalazu vidljivo iz aviona je da je loša krivotvorina. I da gospodin Babić ima urođenu slabost lijevog oka, a ne ozljedu. Jer da on ima ozljedu, imao bi dokumentaciju da je slikao to mjesto gdje je pao, da je šivan, da je dobio tetanus, da se povrijedio, da mu je vid pao 100%, imao bi neki zapis od 4 godine da mu je nestajao vid postepeno, pa on je liječnik, ugledni, pa bi primijetio da mu vid pada, pa bi išao u bolnicu, liječio bi se, primao bi injekcije, tablete itd. Dakle, to je loše napravljena krivotvorina i nije to nikakva dokumentacija. I neka me pozove Etičko povjerenstvo liječničke komore, vrlo rado ću razgovarati. Zadnji put kad su me pozvali, kad sam rekao da jedno rodilište vodi pijanac, onda mi je napisao tadašnji predsjednik koji je pokojnik sada, pa ga neću spomenuti. A ko je bio pijanac? 3 su se javila, ne jedan. Onda sam rekao neka predsjednik povjerenstva kaže povjerenstvu koga, gdje je operirao prostatu i komu je platio liječenje u Sloveniji. Onda on dao odmah ostavku jer mu je liječenje platila lek industrija, farmaceutska, a on je stavio na desetke lijekova na listu HZZO-a i podnije ostavku i nikad više se nije raspravljalo o mome. Čovjek je pokojni, pa nećemo spomenuti sad ime. Gospodin kolega Kuljiš bi rekao ovoga pokojni. Tako da ja jedva čekam da me pozove komora da objasnim stvari, pa ćemo onda razgovarati na drugačiji način. I još jedno pitanje prije, evo, nego dobijemo, nego uključimo telefon. Zašto, gospodine Gabrić, ne progovorimo i o nekim drugim stvarima? Ja sam danas dobio ekskluzivne dokumente koje se nisam usudio objaviti jer se nisam stigao, došli su u zadnji čas konzultirati sa odvjetnicima, ali dokumenti se odnose na jednog ministra i na jednog člana predsjedništva SDP-a i saborskog zastupnika. Obojica su iz Vukovara. Dijagnosticiran im je svojedobno PTSP. Izgleda da su se izliječili od PTSP-a i sada obnašaju ovako odgovorne funkcije. Kako je moguće da eto, državno odvjetništvo se ne pozabavi, i policija se malo ne pozabave i takvim stvarima kao što je eto nečiji PTSP, ili si bolestan ili nemoj obnašati javne funkcije. Potpuno se s vama slažem. Tragedija ovog bi bila za ovo društvo da se bavimo samo gospodinom Babićem. Gospodin Babić je za mene završena priča. Ovim se mora otvoriti proces u Hrvatskoj ko su ti ljudi koji su koristili rat da bi potkradali ovu zemlju. I svi koji su se ogriješili o to,
zaslužuju da budu sankcionirani. Ne moraju oni ići u zatvor. Ja nisam za to da idu u zatvor. Neka vrate novce i neka snose društvenu sramotu koja ih pripada za djela koja su oni činili. Ja sam protiv toga da gospodin Babić ide u zatvor. Šteta je čovjeka koji zna struku, medicinu, da ne radi, ne liječi pacijente. Ali mora postojati društvena osuda ljudi koji su se ogriješili u tom vremenu i koristili poziciju da na ovaj ili onaj način steknu privilegije. Pa taman to bio i predsjednik države, premijer, ministar, Nikica Gabrić ili Velimir Bujanec. Gospodine Babiću, evo, možete još replicirati, pa ćemo uključiti telefon. Znate, 90. godina, 91. godina bila koja se ne događa svakoj generaciji. Neko je u tom trenutku izabrao ovo što sam ja izabrao. Išao je zapravo ilegalno, jer tad to nije bilo dopušteno, kao dragovolja stvara državu, na to sam ponosan, dao sam svoj doprinos. Neka imaju u nasljeđe to i moji unuci i pravunuci. Neko se u to doba bavio drugim stvarima i stvarao si kapital i svoje poslovno carstvo. I to je legitimno pravo. I to. Samo trebaju ovi ljudi znati tko je državu stvarao i ko je, znači, ko je krao državu. Ko je onome trenutku kad je bilo bitno vodio računa što napraviti. Ja mogu razumjeti mentalni sklop bivšeg Skojevca, predsjednika omladine. Nemo što vi mene uvrijedi s time. One nikada ovu državu nije ni želio. Ona je njemu došla. Ona je njemu došla i vrlo brzo se zapravo transformirao u jednog zaštitnika morala. Interesantna osoba takvog backgrounda kad zagovara moral. Pa to je smiješno. Da, ja zagovaram smiješno. Moral jer su me moji roditelji smiješno, naučili. Da. Znate da je poštenje najvažnija stvar u životu. Naravno. I za vas, gospodine Gabriću, sve je obilje poštenja. Sve, vrlo, vrlo. Sve poznato. Ok, dobro, meni je drago kad se ovako smijete jedan drugome, kad je sve u redu u studiju. Na telefonskoj liniji u Zagrebu, dragi gledatelji, imamo profesora doktora Andriju Hebranga. Profesor Hebrang, dobar vam večer. Dobar večer, lijep pozdrav slušateljima i gledateljima. Vi ste zapravo ustvrdili nedavno javno da je gospodin Gabrić vas optužio da ste zaustavili istragu oko doktora Ivice Babića. Pa jeste li ili niste zaustavili svojedobno tu istragu? Pa prije svega moram čestitati doktoru Babiću da izdržava ovakvu razinu agresije, neistina i laži koja dolazi od njegovog sugovornika Gabrića. Jer Gabrićem život se temelji na laži. On je naime mene optužio da sam zaustavio, dakle veliku optužbu je dao za kazneno djelo, da sam zaustavio istrage o lažnim invalidima. Drugim riječima, on je mene optužio za kazneno djelo za koje se ide u zatvor, za koje se procesuira. Naravno da nisam zaustavio, jer uopće se tim sektorom nikad nisam bavio. Kao potpredsjednik Vlade za gospodarstvo i ministar zdravstva, nikakvog utjecaja niti sam bio nadređen tim komisijama, niti sam utjecaja na njih. Dakle, to je jedna od Gabrićevih laži koje su zapravo temelj njegovog života. Ono što je strašno, on optužuje ljude za kaznena djela tako olako, kao da njega i njegovu partiju nismo 1990. godine pobijedili, porazili na slobodnim izborima, upravo zato da ne bi se svojim lažima i kreiranjem procesa kakvog je sad kreirao protiv doktora Babića mogli vladati ovom našom lijepom Hrvatskom. Gospodine Hebrang, budite na liniji. Evo, doktore Gabrić, ja predlažem, možda, evo, mi smo zvali profesora Hebranga u emisiju, ali odlučili smo se za ovakav način. Ostanite, profesore, na liniji da damo riječ i doktoru Gabriću. Prvo, može samo nikad... možda da kažem zašto nisam došao u studio. Zato jer ne mogu tako nisko pasti da sa tim čovjekom razgovaram. To je ispod razine ljudskog dostojanstva. Te laži, klevete, izmišljotine doista ne spadaju u komunikaciju. Dobro, samo bez uvreda. Dobro. Gospodine Gabrić, izvolite. Pa prvo, nisam ja nikad optužio profesora Hebranga da je zaustavio. Postoji snimak, možete ga pogledati na televiziji, da nisam rekao da je on zaustavio istragu. Dakle, tu postoji skriptum, a to je televizija sama navela da i slobodno interpretirala moju izjavu, što se toga tiče. Ali nemam se namjeru opravdavati. Gospodine Hebrang, vi snosite političku odgovornost upravo zato što ste bili
načelnik ratnog saniteta i ministar zdravstva u periodu kada su se sformirale liječničke komisije. Dakle, Ministarstvo obrane nije bez vašeg znanja i Ministarstva zdravlja formiralo niti liječničke komisije na lokalnoj razini, niti na državnoj razini. Znači, nije ministarstvo odredilo koji će liječnici vještačiti i koji će procjenjivati, nego ste to upravo vi radili. A mogli su biti samo određeni oni koji su bili poslušni i podobni i članovi HDZ-a, koji su onda u tome učestvovali. Profesore Hebrang, izvolite. Nova optužba. Dakle, naravno da ne može gospodin Gabrić znati što se u ratu događalo, jer je rat zaobišao, izbjegao ga. I danas je najveća tragedija hrvatske politike da jedan Gabrić može optuživati i vrijeđati doktora Babića, koji se dragovoljno javio, koji je član udruge liječnika dragovoljaca Domovinskog rata i koji je doista na prvoj liniji bojišnice se okliznuo u Hrvatsku. Da, i tu bi trebao znati gospodin Gabrić, a ne može znati jer nije bio u ratu. Jeste mi propisali radnu obavezu, profesore Hebrang, to ste zaboravili, a prozvali ste me dezerterom. Ja bih molio malo tolerancije dok govorim, pa poslije ćete imati prilike odgovoriti. Dakle, da odmah kažem o radnoj obavezi. Radna obaveza je vrijedila za sve državne službenike prije doktora Gabrića. Ne, svi vi ste specijalno imali, potpisali za mene radnu obavezu. Imam taj dokument, gospodine Hebrang. Svi koji su imali radnu obvezu bili su pozvani da se kao dragovoljci jave u stožer saniteta. On se naravno nije. Ne, vi ste meni propisali zato što sam ja očni kirurg i nijedan očni kirurg nije bio na ratištu, nego je spasavao oči bolesnicima u bolnicama. Lažete kao i obično. E, ali... Pustimo sad profesora, ipak je na telefonu u podređenoj poziciji. Da. Ne, ja sam uvijek u nadređenoj poziciji kad sa ovakvim niskim razinama se raspravlja. Gledajte, ja sam vapio za općim kirurzima na prvoj liniji bojišnice i hvala Bogu bilo ih je. Naravno, babio da to nije bio gospodin Gabrić jer se nije javio. Ali pustimo sad to. Ova njegova optužba da sam ja birao liječnike za liječnike komisije pokazuje da on zaista nema pojma o tome što se u ratu zbivalo. Moram sad reći i za ozljedu, ako je doktor Babić zaista ozlijeđen kad je pao iz vozila hitne pomoći. Da je bio Gabrić u ratnom sanitetu, onda bi vidio i analizirao rezultate ratnog saniteta. Kao i u drugim ratovima, tako i kod nas, 18% ozljeda s invaliditetom nisu dobiveni na prvoj liniji bojišnice, ali su uzrokovani ratom. Pa ja ću vam reći za sebe. Ja sam imao tešku prometnu nesreću pod Topovskom paljbom između Vinkovaca i Županje i tada sam ozlijeđen. Ja nisam tražio nikakav ratni invaliditet, ali sam ozlijeđen u prevrtanju automobila u Topovskim salvama. 18% ozljeda i invaliditeta su ne metkom, šrapnelom i granatom, nego upravo pri dolasku i odlasku sa zadatka. Ok, profesore, nije mogu vas pitati i takva nešto? Ozljeda nije manje vredna, niti takav invaliditet manje vredan. Imamo još nekoliko pitanja za vas. Bili ste zapravo izazvali vrlo značajnu buku u javnosti, prozivajući doktora Gabrića zbog slučaja dijaliza. O čemu je riječ? Pa evo možda dve rečenice uvoda. Gospodin Gabrić je svoj politički i financijski uspon uvijek temeljio na svom komunističkom mentalitetu, pa je tako sve što je postigao u životu, postigao u komunizmu do 90. bio je visoki dužnosnik partijski, zastupnik u Saboru itd. I kasnije u razdoblju Račanovog SDP-a u tih 4 godine on je, pazite ovo, postao docent na Riječkom fakultetu. Naravno da sam živio u Zagrebu, jel? To je slučajnost da je u Riječki fakultet. Postao u to vrijeme profesor na Riječkom fakultetu, predstojnik zavoda u Zagrebačkoj bolnici. U tom mandatu SDP-a je osnovao privatnu polikliniku Svjetlost i u tom istom mandatu je bio predsjednik upravnog vijeća HZZO-a. Dakle, toliko čuda u 4 godine ljevičarske vlasti postići može jedino Gabrić. I to je temelj i njegove nove stranke ili stranče. Ok, možete ostati profesore na liniji da nam... Samo malo, da odgovorim do kraja. To je uvod da vam kažem šta je bilo s dijalizom. Dakle, u to vrijeme je SDP-ova vlast protuzakonito odcijepila od bolnice Sveti Duh jedan dio i privatizirala ga. Protuzakonito zato jer nije bilo zakona o privatizaciji bolnica, kao što ga nema ni danas. Gabrić je bio predsjednik upravnog vijeća HZZO-a i sa protuzakonitom poliklinikom Sveti Duh 2 je sklopio ugovor
kakav ugovor? Čitam vam rečenicu iz Jutarnjeg lista iz tog vremena. Više od 3,7 milijuna kuna skrivene isplate dobiti evidentirao je odjel za otkrivanje porezno-kaznenog djela Zagrebačke porezne uprave u poliklinici Sveti Duh 2. Dakle, radi se o takvom sukobu interesa da jedan privatnik upravlja javnim zdravstvenim novcem, kao što je to činio Gabrić, kanalizira ga u ilegalnu polikliniku, ali istodobno, ponavljam i podvlačim, plaća i račune svoje poliklinike. Jer na jednom našem političkom duelu kod gospodina Dujmovića na opasnim vezama ja sam mu izvadio račun kojim je HZZO platio njegovu privatnu uslugu, a u isto vrijeme bio predsjednik upravnog vijeća. Ok, profesore Hebrang. Dakle, u takvom moralu i poštenju. Molim vas, ako vam nije problem, neka Mudrinić zaradi, ostanite na liniji da vam replicira doktor Gabrić, pa ćete se još javiti, imam još jedno pitanje za vas. Od natrag prema naprijed. Evo, dragi gledatelj, gledajte kako laže gospodin Hebrang. Niti ikad nisam bio pod istražnim radnjama oko Svetog Duha, a ovo što navodi da je istraga pri kraju i da sam ja u panici, 8. siječnja oslobođeni svi ljudi koje je Andrija Hebrang prijavio i 10 godina progonio za gorčo im život. Dakle, sve što je rekao je laž. Dakle, još jedanput se sramite za politički pritisak koji ste radili na različite načine i obračunavali se sa svojim neprijateljima. Dakle, to je dokument sudski. Što se tiče moje karijere, gospodine Hebrang, vi meni zamirate 6 godina komunizma, mekog komunizma od 84. do 90. Vaš tata je bio član KPJ od 919. do 46. pa bi moglo razgovarati ko je tu veći bolševik, a ko je manji bolševik. A vi ste, zahvaljujući generalu koji je o vama brinuo, postali profesor u 40. godini, dakle u tom groznom komunizmu koji vas je u drugom dijelu života toliko progonio, pa niste mogli ostvariti svoju karijeru. Znači, žao mi vas je za prvi period vašeg života koji ste imali i vjerojatno su te traume koje imate iz djetinjstva posljedica toga da toliko danas lažete i vrijeđate druge ljude. Pretvorili ste se iz žrtve u progonitelja i ne možete i se suočavati sa istinom, jer vi da ste muškarac i čovjek bili bi za ovim stolom, pa bi bili vas dvojica lažova protiv mene. Dakle, ta priča koju vi pričate ne pije više vode, vratite se u političku mirovinu jer vas je stjerao i Tuđman, i Sanader, i Jadranka Kosor, i Tomislav Karamarko. A ovo što sad imate priliku da govorite je pokušaj vraćanja uskrsnuća iz vašeg političkog umirovljenja, a cijelo vrijeme ste uvijek lagali. Mogu li kratki odgovor? Počet ću kratki odgovor samo s jednim pitanjem, jer ne vidim sad ekran. Da li se ovo snorenje zacrvenilo dok je ovo sad govorilo? Da li ima imalo morala? Mi ne možemo vidjeti da li ste se vi zacrvenili jer ste takva kukavica pa niste htjeli doći u studio. Jer ovakva amoralna osoba koja meni spominje mog oca u vezi sa komunističkom partijom, pa ta vaša komunistička partija kojoj ste vi pripadali, bili njezinom vrhu, je ubila mog oca. Ja nisam u tom učestvovao, gospodine Hebrang. Ne, vi ste samo slijedili njihov put. Dakle, i predsjednik Tuđman je isto, pa vam je dobar, a ja nisam dobar. Predsjednik Tuđman vam se odrekao na smrtnoj postelji jer ste bili uvrijeđeni zato što vas nije odredio za nasljednika. Pa ste se ko uvrijeđena vedeta povukli jer niste bili nasljednik Tuđmana. A Tuđman je bio toliko pametan da takvog jednog lašca i dvoličnjaka nije htio ostaviti u političkom životu Hrvatske. Ja mislim da bi zaista trebala jedna hitna pomoć tamo u studiju, ali... Pa da se poskiznete iz te hitne pomoći. Dakle, ono što bi... Daćemo riječ. Samo da dovršim rečenicu. Recite. Me u pola rečenice, taj čovjek. Dakle, ono što je njegova perverzna laž, da sam ja proganjao i prijavljivo ljude za dijalizu Sveti Duh. Pa vi ste to izjavili u emisiji da ste nas predali financijsko ministarstvo financija, ima tonski zapis od toga kad ste izjavili u ponedjeljak. Vi ste već zaboravili šta ste rekli prošli ponedjeljak, gospodine Hebrang. Dakle, ovaj čum koji je sad bio u zvučniku ću zanemariti. Dakle, nastavit ću gdje sam stao. Ja sam kao ministar zdravstva naišao na tu nepravilnost i predao financijskoj inspekciji, a ne nikakvu prijavu. Financijska inspekcija ministarstva zdravstva je predala prijavu, a to doista nema nikakve veze. I još na kraju, jer doista, još samo sekundu da kažem, da. Ono što me najviše od svega muči, da je zapravo na toj našoj hrvatskoj političkoj sceni moguće da jedan Gabrić napada jednog Babića. Babića koji je gradio ovu državu, glavu stavio na panj. Odlično, i potkrao ovu državu zajedno s vama.
i to kako ga napada, pazite sad ovo, on presuđuje prije nego što je otvoren postupak protiv doktora Babića. Dakle, on je danas i ovih dana optužio doktora Babića za falsifikat svojeg invaliditeta, a još nije ni optužnica podignuta. Ma to je taj komunizam u Gabrićevoj glavi. On mora. Rekli ste, profesore Hebrang, da, oprostite, da Gabrićevim žilama kolaju komunistički geni i da se nije mogao pomiriti sa dolaskom nove hrvatske vlasti 90. Ostajete li pri takvim optužbama? Mislim, to je uvreda, to nije, možda. Ne, to nije uvreda. Za njega je uvreda da bi pristao uz Hrvatsku. Vidite da on mora osuđivati bez suda i dalje. Da on jednog časnog čovjeka. Dobro, ali moramo mu dati da se brani. Gospodine Gabrić, što kažete nove Hebrang, ovo genima? Moj tata je bio i domobran i partizan, a majka mi je bila Hrvatica i tajno nas je krstila, pričešćivala i tako dalje. Za razliku od vas, ako ćemo o genima, vaš tata je bio istaknuti član KPJ, mama istaknuti član KPJ i židovka, i vi meni govorite o genima. Znate ko je govorio o genima i prenosu o genima? Mengele. Dakle, nemojte se te teme dodirivati o prenosu političkih uvjerenja preko gena, jer vi ste onda puno veći bolševik od mene. I od žrtve ste pretvorili u progonitelja. A vaša partija je te gene ubila da ne bi ti geni rađali. Pa meni je jako žao što se desilo vašem ocu, ali u tom nisam ja učestvovao. I nisu učestvovali niz drugih ljudi koji su bili časni članovi nekog drugog slijeda. I nije sve bilo loše u tom vremenu. Meni je uistinu žao što vam se ocu dogodilo. Imam suosjećanje za vaše takvo ponašanje i vašu pocijepanost. Jedan dan govorite jedno, a drugi dan govorite drugo. A ja bih molio voditelja da ga malo ugasi. Jer opet da, oprostite, gospodine profesore, još jedno pitanje za vas. Pa odgovor, pa da pređemo u studio. Rekli ste za doktora Gabrića da mu je, citiram, to je citat vaše izjave, da mu je biznis u propasti pa da izlaz sada traži u politici. Na temelju čega to tvrdite? Na temelju tekstova koje čitam na portalima, koje čitam u novinama, i to je tipično za te bolševike da on mora na krilima svoje partije stvarati kapital. Sad kad mu je partija u nizbrdnici, kad se boji za sljedeći mandat, onda pokušava izvući ponovo političku pozadinu da bi stao na svoje noge. Ali to, nije, dobro, problem, to nije problem Gabrića, to je problem ove Hrvatske koja dozvoli da jedan dezerter Domovinskog rata napada jednog dragovoljca Domovinskog rata. Vi ste kršćani, ono, pa ne lažete, jeli? I to je, da, naravno, ja sam kršćanin, zato ne lažem, a komunisti lažu, pa to se vidi večeras. Da, kršćanin ste od rođenja, ste rekli, ne znate da kršćanin ne postaje rođenje, nego ukrštenje. Baš bi bilo zanimljivo vidjeti 46. kad ste se rodili u Beogradu od oca komuniste, člana politbiroa CK, ju i majke komunistkinje, u kojoj ste se to vi crkvi u Beogradu krstili. Dajem vam 100.000 kuna, pokažite tu krštenicu iz Beograda, opet lažete. Sramota neka bude. Molim bez uvreda samo. Vi ste po rođenju komunista i to dokazujete svakom svojom laži. Ne, samo na bolševike se znam takvi kao što ste vi. Ono što bi ja zaključno rekao, Ok, evo još minuta za doktora Hebranga, pa se vraćamo u studio. Na ovu razinu se ne želim spuštati. Ovo je pa vi ste to potaknuli u mreži. Uvijek ste bili junak koji napada s leđa. Nikad niste imali hrabrosti u oči doći, suočiti se i razgovarati u oči. Nego iza leđa napadate junački. Malo mira, makar je gospodin na liniji. Možete, dajte mu jedan mali sedativ. Ma vama ne može pomoći ništa. Ajmo ovako, profesore Hebrang. Ne preveliki da se ne uspava, bilo bi štetno. Hvala vam lijepa na javljanju iz Zagreba, profesore. Hvala lijepo i čestitam vam na želucu koji može podnijeti iz vašeg sugovornika. Idemo sad mi na reklame. Imamo obveze i prema sponzorima. Ja vas molim malo. Evo, dobit ćete riječ poslije. Reklame. Na srcu mi ne zvezda, Slavonija, Srijem i Baranja. Slavonsko pivo, napravljeno od Slavonije. Proslavite Valentinovo uz romantičnu večeru u restoranu Zimska luka hotela Osijek. Za vas smo pripremili i romantične jednodnevne i dvodnevne paket aranžmane. Informacije i rezervacije na telefon 031 230 333 ili na www.hotelosijek.hr.
sanjate o 10.000 kuna džeparca? Sudjelujte u velikoj nagradnoj igri trgovačkog centra Porta Nova i ostvarite svoj san. Osvojite 10.000 kuna džeparca za shopping u Porta Novi na potrošačkoj kartici Hypo Alpe Adria Banke. Više informacija potražite na www.portanova.hr. Prije nego damo riječ gospodinu Babiću, htio se nadovezati na nešto. Pitaću doktora Gabrića, je li točno da se zvali profesora Hebranga da se učlani u nacionalni forum? Ma kaki, pa to mislim on izmišlja, pa neću takvog čovjeka u nacionalnom forumu da bi bude u stranci. Mi smo njega zvali zajedno sa svim ministrima zdravstva da učestvuju u raspravi o zdravstvenom turizmu i mogućnosti da Hrvatska ulaskom u Europsku uniju nudi zdravstvene usluge za strance. Drugim riječima, Norveška je jedna uređena zemlja, ali ima duge liste čekanja. Recimo, za operaciju kuka se čeka godinu dana, za operaciju oka 8 mjeseci, ali su cijene 4 puta veće. I da bi mi mogli izvoziti naše usluge, angažirati liječnike, mi moramo certificirati naše ustanove po standardima koje traže Norveška, Švedska, ako idemo na to društvo. I bilo bi dobro da se postigne jedan konsenzus između državnog i javnog zdravstva, jer vi ne možete nuditi parcijalno, jedna klinika nudi to i napunite avion ljudi za operaciju kuka samo ili za operaciju oka, nego da zajedno državno zdravstvo i privatno zdravstvo nude usluge za strance, jer je Europska unija donijela direktivu da se pacijenti mogu liječiti u svim zemljama Europske unije, ali cijena ne smije biti veća u odnosu na matične zemlje. E sad, pošto Hrvatska ima niže cijene od europskih cijena, to je bila prilika da naši ljudi i naši liječnici zarade ekstra novce. I bio je pozvan zajedno sa ostalim ministrima zdravstva u kojem da učestvuje u forumu kao udruzi građana. Jesi odazvao, profesor? Nažalost, ne. Prva je bila odluka ne, onda sam mu ja napisao da bi to bilo lijepo da zajedno napravimo tu priču i da on učestvuje i da pokažemo da se ulaskom u Europsku uniju može zajednički nastupati. Ok, sad nema više profesora na liniji, ali vratimo se dati riječ i doktoru Babiću. Napokon. Pa prvo, nikada oktave za mene nisu bili argumenti. I ovdje visina oktava, očito što se mene tiče, ne pije vode. Drugo, došli smo zapravo do onoga što je meritum stvari. Trebalo bi okrenuti novac za potrebe javnog sektora u privatne interese. Po čemu ste to zaključili? Treće, evo još jedan podatak. I ja sam pozvan na taj forum, nisam se odazvao i ponosan sam što se nisam odazvao. I meni je došao mail kao predsjedniku liječničkog sindikata. Četvrto, kad već pričamo o ovim svim stvarima, zapravo treba znati sljedeće. Ja kad imam probleme, ja sam pulmolog druge sfere, ja pozivam konzilijarno kolege i onda mi oni pomognu, ja dam terapiju i riješi se problem ovakve bike galame. Jer to vam je često problem na odjelima kad su u pitanju komorbiditeti. A što se tiče ove vaše emisije, gospodine Bujanec, ja vam sada obećavam. U javnome životu ja mogu doći jednom. Ali u onom trenutku kad vi ne zaustavite ono što prelazi svaku razinu, razinu svakog ljudskog dostojanstva u komunikaciji, u svemu, ja ne puštam i ne dopuštam prilike više takvima da sa mnom sjednu za stol. Gospodin Gabrić će sa mnom se samo naći u sudnici i nigdje više. Dobro, ja to uvažavam, vi dopuštate da ste obojica javne osobe, da je situacija vrlo neugodna, ja to razumijem, ali... Postoji kulturni nivo, ne može biti svaka treća rečenica podignutom oktavom lažovi. Dobro, ali nije bilo... Lažovi, lop, kako ne? Pa dobro, ali bilo je obostrano. Govorim ja i ono što je meni... Pa ja bi se trebao žaliti na gospodina Bujanca koji mi nije najavio da ćete vi biti u ovoj emisiji i profesor Hebrang koji je pobjegao i nije htio doći u emisiju. Ja znam da vi ne znate šta je parlamentarizam, ali sačekajte ipak odgovor. Ja samo radim i meni je jasno kad se ozbiljnim raspravama, na ozbiljnu argumentaciju suprotna strana smije, koja je dijagnoza. Hvala. Vi ste imate lažnu dijagnozu, ja još nemam dijagnozu, gospodine Babić, i to je moja sreća. A vi ćete za vašu lažnu dijagnozu sigurno odgovarati, neće vam otići u zastaru. Zamolit ćemo kolege koji znaju vam odrediti dijagnozu da vam pomognu. Vama su je već odredili. Dajte mi recite, gospodine Gabrić, govorili ste o ovim operacijama izvana. Zašto vaš prijatelj, predsjednik Josipović, je morao dovesti doktora Ninkovića u Hrvatsku da ga operira. Zašto ga nije mogao operirati neki hrvatski liječnik? Dakle, predsjednik Josipović je loše iskomunicirao svoju operaciju, ja sam mu to rekao. Dakle, predsjednik Josipović prvo nije imao estetsku operaciju,
nego imao operaciju spuštenog kapka koja je bila i prije njegovog mandata prisutna, a onda je dobio jednu upalu, dakle ovlastio me da o tome govorim, da mogu preći, koja je se sa prsta prenijela, takozvana MRSA, rezistentni na bakterija koja ne reagira na antibiotike i dobije upalu koja je trajala nekoliko mjeseci na oba oka, a na desnom je ostavila posljedicu. I nakon toga mu se još više kapak zatvorio, spustio i izgledao, nek mi ne zamjeri, kao kiklop. A nije dobro imati predsjednika da izgleda kao kiklop. Osoba koja ga je trebala operirati, profesorica dr. Neda Štiglmajer, naš najbolji okuloplastični kirurg, je otišla u mirovinu. Druga osoba, njezina zamjenica, doktorica Miljenka Tojagić, je nažalost umrla. Treća osoba koja to radi u Hrvatskoj, doktorica Jelena Juri, je na porodiljskom dopustu. Ostalo je još dvije ili tri mlađe osobe koje to rade za 3 do 4, ali ne za 5. Dakle, trebalo je napraviti složeni zahvat rekonstruktivni između rješavanja ojačanja zida i podizanja kapka. Dio plastičnih kirurga u Hrvatskoj to radi, ali nijedan ne radi više od 20 operacija godišnje. Da li bi vi pristali da vas operira neko ko radi 20 takvih operacija? Njega je profesor Ninković, on ga zna dugo, zvao u Njemačku, a predsjednik je rekao ja ne želim ići u Njemačku, kao što je recimo profesor Hebrang išao operirati prostatu u Austriju. Vidite da li se može napraviti suradnja sa našom najvažnijom bolnicom, Rebro, gdje je dolazio profesor Ninković, da to bude edukativni proces, i on je dogovorio da to bude jedan vikend, samo je to sve skupa loše iskomunicirao sa svojim uredom. I onda je od toga nastao problem. Doktore Babiću, kratko, generalni štrajk, previše smo razgovarali o drugim stvarima, bilo je živo i polemično. Generalni štrajk, recite nam, vidimo ove nemile scene i u Bosni i Hercegovini, nitko ih ne priziva u Hrvatskoj, ali 380.000 nezaposlenih, ideološki podijeljena zemlja, generalni štrajk koji se najavljuje, je li to zapravo plodno tlo za nešto loše što bi se moglo početi događati u Hrvatskoj, iako smo svi naravno protiv toga? Prije svega u Hrvatskoj je već sad jako loše. Nemojmo zatvarati oči pred realnošću. Drugo, pitanje legitimiteta, kao što znate, dok sam bio u pritvoru, da se sastao glavni odbor i jasno je rekao o statusu predsjednika. I treće, i Hrvatski liječnički sindikat i ja pozvat ćemo hrvatske liječnike na sudjelovanje u općem štrajku. To je jedan od problema. I zapravo trebalo je ovakvim postupanjem pokušati ušutkati sindikalnu scenu, što je zapravo samo po sebi vrlo, vrlo znakovito i vrlo opako i opasno. Ono što smo zapravo samo dotakli u prilogu, a što ću ja sad javno reći našim gledateljima, kada je stiglo pismo na stol mnogih stranih veleposlanika u Zagrebu o vašem uhićenju, radili su telefoni, meni je to dobro poznato, malo su se prestrašili u Banskim dvorima, ili možda to razlog zbog kojeg ste pušteni? Pa ja ne znam, ja znam samo što je se dogodilo, dobio sam rješenje koje mi je dostavljeno, moj odvjetnik je sve to zastupao. Imali ste dobrog odvjetnika? Pa ste naravno, ali vjerojatno i činjenice. Ne bi niko napravio samo temeljem odvjetnika, no moje kolege su najavile na tiskovno, ja vam znam što se događalo na tiskovno, naime meni do danas nisu vratili mobitel. Možda bi ga i dobio, ali sam ja žurio kući i obitelji, pa nisam ostao cijeli dan da dobio. Bolje, bar vas ne mogu prisluškivati. Da, ma dobro, o tom potom mogu li ili ne mogu. Što se mene tiče, neka slušaju što god hoće, kod mene nema nikakvih tajnosti. Ali ako je to uistinu tako što vi govorite, to je samo jedna potvrda koja govori Balkan je Balkan, ali ako je ušao u Evropsku asocijaciju, mora poštovati evropske standarde i evropska pravila. Prošla su vremena pakiranja koja su vrijedila i koje neki žele sada, formirajući političke stranke, kako tako živiti. Ok, nećemo sad opet načeti temu, jer će emisija trajati 3 sata, iako bi to gledatelji Bujice sigurno željeli. Za kraj, dragi gledatelji, Jutarnji list, Jutarnji HR je organizirao jedno glasovanje ovih dana. Pitanje je glasilo: tko bi bio vaš izbor za premijera? Molim režiju da pusti telop. Danas, dok smo mi obrađivali ove podatke, do danas je glasovalo ukupno 90.823 ljudi.
u toj anketi za premijera pobjeđuje Tomislav Karamarko iz HDZ-a. Drugi je moj večerašnji gost, dr. Nikica Gabrić iz Nacionalnog foruma sa 18.43. Treći nezavisni gradonačelnik Zagreba, gospodin Milan Bandić, 16.95. A tek na četvrtom mjestu je aktualni premijer Zoran Milanović, koji tone sve dublje i dublje. Sad je već potonuo ispod 15%. Slijedi ga Dragutin Lesar sa nešto više od 3%. I uvjerljivo zadnji je Vladimir Šišljagić iz Saveza za Hrvatsku sa 0.6%. Doktore Gabrić, kratko za kraj, vrijeme nam je steklo. Dvije rečenice, komentirajte anketu. Pa meni je drago da građani prepoznaju Nacionalni forum i mene kao novu političku snagu koja će ponuditi nove ljude, nove ideje, nove projekte i koji će se boriti za drugačiju, čestitu, pošteniju Hrvatsku u kojoj ćemo svi bolje živjeti, a ne da naša djeca budu morala odlaziti iz ove zemlje i tražiti posao. Drage gledateljice, poštovani gledatelji, ja ću eto pokušati nešto, jer sam onako po prirodi dobar čovjek, bar tako kažu za mene. Nemojte ljudi ići na sud, jel se možete možda rukovati u Bujici? Pa ja ne pružam ruku svakome. Znači nema rukovanja? Ma neka. Evo, ja sam u duhu tolerancije i dobre namjere to pokušao, međutim nije išlo. Gospodo doktori, hvala vam lijepa. Doktore Babiću, hvala vam, dobrodošli na slobodu. Doktore Gabriću, hvala i vama i čestitam na sjajnoj anketi. Hvala na vašoj emisiji. Drage gledateljice, poštovani gledatelji, bilo je to sve za danas. Moram na kraju reći da smo planirali telefonom u studio javljanje potpredsjednika Hrvatskog liječničkog sindikata doktora Damira Šimunovića iz Dubrovnika. Ja sa ovim putem gospodinu Šimunoviću ispričavam. Obećam da ću ga zvati u jednu od sljedećih Bujica. Hvala vam lijepa na pozornosti. Doviđenja. Drugo, činjenica je... Najavljate tužbu protiv doktora Gabrića. Naravno. Sa zadovoljstvom ću odsjeći odazvat na sud. A vidite kako je ovako razina dijaloga. Naravno. Drugo pitanje je zapravo, ja sam dragovoljac Domovinskog rata na prvoj crti bojišnice, i to 91. 93. To je jedno. Moralni kredibilitet sa mnom raspravljati o Domovinskom ratu ima onaj koji je bio rat. Znate. Ali evo danas u ovo vrijeme, ipak iako smo mi hrvatski branitelji stvorili državu, došli smo u situaciju da Skojevci, a jednom Skojevac mentalno ostane u pravilu Skojevac, rijetko on dođe do političkog komesara, sada nam drže slovo kakva treba izgledati ta hrvatska država, kome? Onima koji su je stvarali, samo kratko. U to doba ostao mi je sin od 8 godina, kćerka od 6,5 godina, kćerka od 3 godine, supruga i 4 izbjeglica iz Valpova. Valpovo je napadano u 73 kvadrata. A ja sam bio od kada? Od lipnja 91. dok država nije bila priznata na prvoj crti bojišnice. Ma stvarno je degutantno kad ovako nekakvi pig zibneri moralni žele raspravljati, raspravljati o Domovinskom ratu. Prije svega trebalo je uzeti legitimaciju i biti u Domovinskom ratu. To je temeljno pitanje. Što se tiče kolega, kao što vidite, gospodin Gabrić je poveo stotine kolega i to kako na forumima i oni pljuju po njemu. Ne znam kog je on poveo da bi za njim pošao, a za Hrvatskim liječničkim sindikatom 2 mjeseca su pošle kolege. Zapravo djela. I suvišno je zapravo govoriti. Ja volim kad gospodin Gabrić govori. On kad govori, najviše o sebi govori. I na kraju želim još nešto. Možda li mi još nešto dopustite mi? Sad je prilika jer puno puta je pričao, ja nisam imao priliku odgovoriti. Priča je počela još, dobro se sjećam, to je bila jedna emisija uživo na Hrvatskoj televiziji kad se raspravljala, kad je gospodin Gabrić bio kao privatni predsjednik HZZO-a. O tome imali repova, neka govore oni koji znaju. Kojih repova? Do recite danas. Recite repove. Do danas, ali je bilo nemoralno biti privatnik na čelu osiguravajućeg društva kao što je HZZO. Zašto je bilo gospodin nemoralno? Gospodin Gabrić je nakon završene priče potjeran iz SDP-a.
Nikad nisam bio u SDP. Vrlo i bio predsjednik savjeta SDP ovoga za zdravstvo i vrlo znakovito za osobe mentalnog sklopa koji su vlastohlepljivi, koji žele svakako vlast. Zašto se ovo događa? Pa zapravo zato jer nije u SDP-u, nije na vlasti. Pa zato vam i formira nekakve forume, političke stranke, ma cirkus na cirkusima. Ne želim sad, eto... Moram odgovoriti. Da, hoću reći, vodit ćemo računa iz razloga otvorenosti prema obje strane, da podjednako govorimo. Evo, dobro. Ja moram voditi računa o tome, doktore Galić. Poštujem. Cijeli niz optužbi je iznešeno i na vaš račun sada. Izvolite, odgovorite. Pa ne može se istina sakriti lažima. Dakle, problem gospodina Babića i njegovog dijela sanitetske bojne, dakle, gospodin Babić se okliznuo u ovoj, kako se zove, iz hitne pomoći. Drugi liječnik koji je s njime bio isto u toj sanitetskoj bojnoj zaradio invaliditet, tako da je vozač zakočio pa udario glavom u šofer šajbu. Treći doktor je ispao iz automobila. Od 36 članova sanitetske bojne, 21 ima ratni invaliditet, a da nije stradao od metka, nego je stradao u dolasku na bojište. Prema tome, radi se o jednoj pojavi gdje su ljudi imali priliku, zato što su liječnici, da utječu na stvaranje svoje dokumentacije i da si priskrbe naplatu zato što su učestvovali u ratu. Ja nisam bio u ratu, ali mi je taj isti gospodin Hebrang, koji me proglašava dezerterom, napisao radnu obavezu da kao očni kirurg, jer nijedan očni kirurg nije bio na ratištu, operiran hrvatske ranjenike i na stotine sam ih operirao i spašavao njihov vid i za vrijeme rata i poslije. Drugo, što se tiče HZZO-a, pa upravo privatnik nema nikakav konflikt interesa zato što ja nikad nisam radio sa HZZO, niti jednu kunu zaradio od HZZO-a. Nikad nisam bio član SDP-a, dakle bio sam nestranački predsjednik savjeta SDP-a, dao ostavku zbog toga što se nisam slagao sa politikom SDP-a u gradu Zagrebu oko bolnice Sveti Duh. Prema tome, moj obraz je vrlo čist, a vi na kraju ćete ipak, nadate se da će vam to ući u zastaru, vam to neće ući u zastaru, jer se nećete moći obraniti kako ste postali invalid, jer danas se ljudi više ne boje da kažu kako su vam pisali dokumentaciju, kako ste to lažirali i kako ste došli do koristi koja vam ne pripada. Vi kao takav ne možete predstavljati liječničku struku. Vi ste uvreda za tu struku, uvreda ste stvarnim braniteljima koji su uginuli, koji su ranjavani i vi ste uvreda za nas građane koji sve to plaćamo. I to što vi mislite da možete tako raditi, mogli ste raditi dok ste imali političku zaštitu, a danas niko u ovoj zemlji neće imati političku zaštitu za kriminal koji je radio u svojoj povijesti. A ja sam uvijek spreman odgovarati za bilo šta iz svoje povijesti. Prije svega ja nisam učestvovao u ratu, nego sudjelovao u Domovinskom ratu. To je jedna priča. Druga priča, nijedan nalaz ja sebi nisam napisao. Ovo je prva informacija da znam koliko je ratnih vojnih invalida u Virovitici, jer to mene nije zanimalo. Koji svjedoci, kako i na koji način, pokazat će se u postupku. Ali činjenica je da nikoga nisam nikada ništa ni tražio, ništa potpisao. Sve je napravljeno sukladno zakonu o pravima hrvatskih branitelja. To što neki ne znaju zakon, to što ne znaju što proizlazi iz toga, ja o tome ne bi, ali bit će još prilika i o nekim drugim stvarima na drugim mjestima progovoriti. Ne bi trošio trenutke ove emisije na to. Recite mi, doktore Babić, danas ste imali jedan istup u jednim dnevnim novinama gdje ste na neki način opisali što vam se zapravo dogodilo. Javnost to zanima. To nije nešto što ne bi mogli reći ovdje, ali ste već istupili nisam tako od dnevne novine. Nisam ja ništa opisivao, su oni od drugih saznali. Dobro. Ja to nisam ni potvrđivao, ni demantirao. Nije problem, ponavljam, onog trenutka kad slučaj bude zatvoren na razini na kojoj se mora zatvoriti, u svemu ću ja javno. Znači vi tvrdite da su ovo lažne optužbe? Ma naravno. recite mi... Po vašoj prosudbi, što su čekali 10 godina i zašto baš sada? Da su vas htjeli procesuirati, moglo se to raditi davno prije. Zbog čega su vas baš sad odlučili strpati u Remetinec? Pa vidite, ajmo i to demistificirati. Bilo je prvostupanjsko povjerenstvo, bilo je drugostupanjsko povjerenstvo koje je donijelo konačnu odluku, odnosno konačno rješenje. Pa nakon toga je bila provedena revizija, pa nakon toga je to državno odvjetništvo ispitivalo, ali znakovito je svaki put kada liječnici krenu u akcije koje su legalne, legitimne i koje su učinkovite i popraćene, uvijek se to reciklira.
Nije to sada priča. To se recikliralo i 2012. kad sam ja upozorio da me to... čini mi se to je bio 12. ili 11. mjesec 2012. da me podsjeća na 2003. jer 2003. je bio prvi štrajk uopće u Hrvatskoj, ozbiljan, i prvi štrajk hrvatskih liječnika i liječnika na ovim prostorima. Naime, ja mislim da su to stvari koje se koriste kao alati, jer naš stav je jasan. Mi želimo vrlo jasno javni sektor dostupan građanima, zdravstvo kao javni sektor koji će pružati usluge građanima, a to je izravno u sukobu sa interesom kapitala. Oni koji žele na ovaj ili onaj način provesti puzajuću privatizaciju i građane ostaviti na ulici, na cjedilu, bez tog javnog sektora, bez zdravstva, bez školstva, ove razine koje imaju, naravno imaju velike interese. Nije li vam znakovit ovih dana izdvajanje HZZO-a, masa stvari koje se događa, pitanje što će građani od tih usluga imati. Mislim da je to temeljno pitanje o kojem treba otvarati javnu raspravu. Gospodine Gabrić, moram i vas pitati. Je li čudno da su na doktora Babića baš sad nasrnuli kad nisu mogli izaći na kraj sa štrajkačima, sa liječnicima koji su u štrajku? Prvo su im uveli radnu obvezu, onda je Ustavni sud, kao što smo vidjeli u prilogu, opet onako ponizio vladu premijera Milanovića, i kad se je vidlo da se liječnike ne može slomiti, jer ipak riječ je o visoko obrazovanom dijelu društva, odlučilo se njihovog šefa strpati u Remetinec. Ako je to sve ovako kao što ste malo prije govorili, zašto se doktora Babića nije procesuiralo prije? Pa gospodin Babić ima jednu osobinu da unatoč takvoj biografiji koju ima, on nastupa na televiziji i zapravo iritira javnost sa nekim svojim zahtjevima. I da je bio mudriji, vjerojatno bi manje iziritirao tih ljudi koji su neko vrijeme šutjeli o tom kako je on postao invalid, i na neki način on podsjetio da on postoji i dalje, da zauzima neku vrlo visoku poziciju u društvu. I naprosto se desilo da u 9. mjesecu su ljudi o tome počeli govoriti i počeli se sami javljati sa prvo anonimnim dopisima, a onda i potpisanim dopisima, pa do toga da su otišli u odvjetništvo, davali iskaze u policiju i tako dalje. Naprosto su se ohrabrili da o tome govore. Ono što treba reći u toj priči je da je sigurno gospodin Babić uzivao političku zaštitu HDZ-a za vrijeme njegove vlasti, i da nije u tom dobu bilo šanse da bilo ko o njemu svjedoči ili napiše vještačko mišljenje. To je vrlo važna jedna činjenica. Da li je to dobar trenutak? Nije dobar trenutak, ali čini mi se da je odvjetništvo privelo gospodina Babića tek kad je štrajk došao u mirovanje, a ne za vrijeme aktivnog štrajka. Pa dobro, onda bi još više razjarili. Naravno, i utoliko očito se je razmišljalo na koji način može utjecati ta priča. Ali gospodin Babić je svojom drskošću da nastupa sa takvom biografijom i predstavlja jednu takvu časnu struku potakao brojne ljude, i danas je došlo nekoliko dopisa iz Virovitice. Drage gledateljice, poštovani gledatelji, dobra vam večer u Bujici. Obično baš i nije praksa da sjedim u sredini, ali večeras sam uistinu između dvije vatre. Imamo dva izuzetno ugledna gosta. Sa mnom u studiju Bujice, u studiju 4 Osječke televizije je pulmolog dr. Ivica Babić, ujedno i predsjednik Hrvatskog liječničkog sindikata. Doktore Babić, dobar vam večer, dobrodošli u Bujicu. Dobar večer, hvala. S moje lijeve strane je ugledni hrvatski oftalmolog dr. Nikica Gabrić, predsjednik Hrvatskog foruma. Doktore Gabrić, dobar večer i vama. Dobar večer. Tema je u svakom slučaju, vjerujem, cijeloj javnosti dobro poznata, pa je ne treba nešto posebno niti najavljivati. Doktor Babić je jučer izašao, zapravo prije dva dana izašao
iz Remetinca, a dr. Nikica Gabrić je i o tome u proteklih mjesec dana, prije dva mjeseca, imao nešto za reći. Uvodni prilog Ivana Kraljevića zapravo će objasniti što se dogodilo doktoru Babiću. Odmah po izlasku iz remetinečkog pritvora, ugledni virovitički pulmolog i predsjednik Hrvatskog liječničkog sindikata dr. Ivica Babić najavio je još oštriju borbu protiv zdravstvene politike SDP-ovog ministra Rajka Ostojića. Uz doktora Babića, koji je u Remetincu proveo gotovo tjedan dana, čvrsto su stali mnogobrojni kolege okupljeni oko matičnog sindikata, ali i članovi Hrvatske udruge bolničkih liječnika. Krajnje je neprihvatljiv način i vrijeme kad je uhićen dr. Babić. Mi ne ulazimo u procjenu je li on počinio ili nije to djelo koje mu se stavlja na teret. Međutim, ono što je neosporno, to je da je to djelo počinjeno prije nekih 20 godina, da se o njemu u javnosti već priča 15 godina, a da je onda dr. Babić uhićen u trenutku kada vodi najuspješniji štrajk u zemlji. Hapšenje Ivice Babića većina liječnika u Hrvatskoj smatra političkim. S time se slaže i dr. Goluža. Slučaj Babić doslovce ga je šokirao. Možemo li reći da ovo uhićenje ima svoju vrstu političku pozadinu po vama? Pa gledajte, ako čovjek zadrži zdravo razumsko rasuđivanje i ako to stavi u kontekst vremena, onda je to neusporno da je došlo do instrumentalizacije političke policije, pravosuđa i državnog odvjetništva. A osim toga, to pokazuje i njihova odluka da se vrlo brzo čovjek pusti iz pritvora. Ugledni ginekolog iz Petrove uopće ne skriva svoje nezadovoljstvo stanjem u hrvatskom zdravstvu, a o političkom progonu doktora Babića prije nekoliko dana izvijestio je sva strana veleposlanstva u Zagrebu. Ja ne bi ulazio u političko prosuđivanje o čemu se tu radi, niti u nikakvu ljudsku dimenziju toga. Međutim, sa strane liječnika moram priznati da je krajnje nedopustivo da netko u javnost neovlašteno iznosi podatke iz medicinske dokumentacije bilo kojeg čovjeka, pa tako i doktora Babića. Zanimljivo je da se danas u Hrvatskoj teško može naći liječnika koji bi bio spreman javno podržati resornog ministra. Rajku Ostojiću Goluža najviše zamjera što svoje, kako ih naziva, velebne reforme provodi daleko od očiju javnosti i bez konzultacija sa strukom. Zamjera mu što je dopustio da Ministarstvo zdravlja zapravo vodi ministar financija. Naime, sve ove neke reforme i sve ova uvođenja novih oblika rada su napravljeni isključivo sa pozicija financijskih ušteda, što je nedopustivo za zdravstvo, jer reforme u zdravstvu mogu raditi jedino ljudi koji su upoznati s načinom funkcioniranja tog zdravstva. Inače, u suprotnom se događa ovo, a to je zapravo kaos u funkcioniranju javnog zdravstvenog sustava u Republici Hrvatskoj. Dođe li u Hrvatskoj do generalnog štrajka, članovi Hrvatskog liječničkog sindikata posveće mu se sigurno pridružiti, a novih hapšenja se ne boje. Zdravstveni sustav je pred kolapsom. Tu vam više ne pomaže terapija kamilicom. Trebamo dati jake lijekove. A što se tiče mog medijskog istupanja, pa sama činjenica da imam intervju s vama, pa da govori dovoljno da se ne bojim. Uhićenjem doktora Ivice Babića Zoran Milanović pokazao je da je spreman ići do kraja u obračunu s političkim protivnicima. Uoči predstojećeg generalnog štrajka, prema mišljenju nekih analitičara, upravo su nesalomljivi liječnici najveća opasnost za aktualnu vlast. Resorni ministar Rajko Ostojić prvo je učinio sve da izminira njihov štrajk, a kada mu to nije pošlo za rukom, uveo je radnu obvezu. Nakon što je Ustavni sud još jednom opalio šamar vladi i radnu obavezu ukinuo, Ostojić je očito u sprezi sa svojim prezimenjakom Rankom odlučio odraditi doktora Babića. Doktore Babić, 7 dana iza rešetaka u Remetincu. Neću vas sad odmah pitati kako to izgleda, nego ću vas pitati zbog čega ste završili tamo. Zato jer su došli ujutro, uhitili me i odveli me. A recite, doktore Babić, jeste li očekivali da bi vam se tako nešto moglo dogoditi? Ni u snu. I kako je bilo u Remetincu? Pa moram priznati, prije svega neugodno je naći se u toj situaciji, ali kad je savjest čista, onda ste smireni, spokojni, čekate rezultat. Drugo, činjenica je da su dečki s kojima sam bio u sobi bili maksimalno korektni, jer nađete se u jednom novom miljevu koji vam je totalno nepoznato, o kojem ne znate baš ništa jer me nije zanimalo. Čak ni nitko ni moj nije bio tamo, pa nikad nisam ni u posjeti bio u jednom zatvoru.
I oni su me prihvatili ljudski, ja im ovom prigodom zahvaljujem. Neću govoriti ni broj sobe, ni bilo što, ali ono elementarno što trebate znati u jednoj sredini, oni su ponudili su ljudskost. Što se tiče osoblja, evo, u trenutku mogu reći, postupci su bili maksimalno korektni, ja ne mogu nikakve primjedbe na osoblje iznijeti, ali sam sustav je rigidan, vrlo nezahvalan, ostalom vi znate, bili ste tamo. Da. Rekli ste, kad ste izašli, da je cijeli slučaj motiviran politikom. Na što ste i na koga konkretno mislili? Pa ja bih samo želio ovdje nešto napomenuti. Sve što se tiče slučaja ulazi u sferu sudskog i istražnog, ne želim i ne mogu govoriti ovdje, ne želim ni u kom pogledu, ni na koji način utjecati na ishod postupka. To je moj stav osobni, a to mi je i savjetao moj odvjetnik gospodin Umičević. A što se tiče ovoga svega, kad stvari stavite u kontekst, pa kad vidite što se događa sa reformom, što se događa sa HZZ-om, što se događa sa zakonom o radu, što se događa sa radnim pravima, što se događa općenito sa radnim zakonodavstvom, što se događa sa rebalansom proračuna, plaćama zaposlenika u javnom sektoru, a ja vas podsjećam, ja sam jedan od pregovarača i za temeljni kolektivni ugovor i za dodatke za izmjene i dopune temeljnog kolektivnog ugovora i sve. Ne možete se oteti dojmu kako to nije tako. I konačno, ja sam bio spreman, oni su mene mogli u svako doba pozvati, ja bi došao, odazvao se bez ikakvih izbjegavanja, bilo čega. Ja sam osoba koja se odazvao, vidite da sam i ovdje došao, i to iz Virovitice na ovu emisiju. Hvala vam lijepa na tome. Dva svjedoka su umrla u međuvremenu, a vas su držali zbog utjecaja na svjedoke. Uz dužno onako štovanje tih ljudi koji su umrli, ali kako je moguće utjecati na ljude koji su mrtvi? Pa opet ulazi u sferu predmeta i ja ću ostati suzdržan. Naime, iako ja nisam dobio nikakve zabrane, ali čitali ste kroz novine, govorim samo ovdje što je pročitano u novinama, ništa drugo, da je bilo meni stavljeno na teret da bi mogao utjecati na svjedoke i da bi mogao napustiti Hrvatsku. Iako sam ja davne 70. doselio tu u Valpovo, tu sam završio gimnaziju, kasnije nastavio svoj životni put. Tako da u tom pogledu neću i ne mogu i ne želim ništa konkretno iznositi, molim vaše razumijevanje, ali obećavam, kad sve bude gotovo, o svemu ću itekako progovoriti. Ovdje želim doslovno poštovati sve ono što je norma, što je pravilo i što je moja obveza građanska u ovome trenutku. Doktore Gabrić, je li vam, eto sad, malo možda žao doktora Babića? Ne, nije mi ga ni malo žao, zato što ja mislim da takav čovjek ne može predstavljati jednu časnu struku kao što su liječnici, zato što se ogriješio zakon, zato što je uistinu lažni invalid i on kao takav ne može zastupati jednu časnu struku koju predstavljaju liječnici. A drugo, on predstavlja jedan simbol koji je puno važniji od toga da je doktor Babić, a to je da ljudi koji su bili u ratu, koji su išli na prvu bojišnicu i za to mu svako poštovanje, su 96. iskoristili svoju poziciju da nabave lažnu dokumentaciju da bi postali i naplatili neke svoje učešće u ratu. Dakle, to je princip koji je nemoralan i princip koji ne možemo kao građani prihvatiti, jer je to uvreda za liječničku struku, to je uvreda za branitelje koji su stvarno branitelji i uvreda za nas građane koji to sve plaćamo. Prema tome, zbog toga je stvar, dakle ja ne govorim osobno o doktoru Babiću, on je samo simbol jednog vremena u kojem su neki pojedinci iskoristili tu poziciju da su mogli, zahvaljujući tome što su liječnici, napraviti takvu dokumentaciju i to loše napraviti tu dokumentaciju i ostvariti od toga benefite koji ih ne pripadaju. Doktore Babić, ovo smo već imali prilike čuti, ali nikada u istom studiju. Ma naravno, ja sad kad bi se potrudio i puno vremena uložio, ja ne bi našao dvije istinite tvrdnje od nekoliko desetaka tvrdnje ovdje koje su iznešene, no to ćemo raspraviti na mjestima gdje bude. Na mene i na neke druge ljude koji govore kakvo je to vrijeme bilo. Dobro, kad su ali se ljudi... politička drskost taman da je ima, ne može biti razlog za neke hapšenje. Slažem se, ali nitko ne može biti izuzet od zakona bez obzira da li je sindikalni vođa, da li je ministar, da li je predsjednik, premijer. Dakle, prošlo je to vrijeme da vas funkcija štiti od toga da vas se procesuira za nešto što bi trebalo napraviti. Naravno da nisu političke okolnosti možda u odnosu na liječnike i na štrajk idealne.
Ali to je sam kriv gospodin Babić. Da je bio malo mirniji, možda bi manje skreto pažnju. Međutim, moj motiv govora prema gospodinu Babiću nije nikako osoban. Mene smeta ta pojava da je skupina liječnika koristila svoju poziciju da si pribavlja lažne dokumente i osigurava sebi povlastice koje ne pripadaju. To je problematično. Drugi problem je što ne postoji društvena osuda tog ponašanja danas. Imam jedno pitanje i još... Izvolite. Ma nije li znakovito zapravo? Ja masu činjenica sad čujem i postavljam si pitanje je li gospodin Gavrić državni istražitelj, odvjetnik? Ne, on sve to zna. On sve to zna što je pitanje i predmeta i svega. Ne znam ja što je predmet. To mi vaše kolege dojavljuju. To je vrlo interesantno i čudna stvar. No, sjetio sam se sad sa foruma jedne anegdotice. Kažu, kad se raspravljalo o primanju kolege jednoga u partiju, tada je gospodin Gabrić, nakon njegova ekspozea da treba ukinuti, govora, nije ekspoze, naravno štafetu, jer to je doba već kad Tita nema, rekao da ga treba izbaciti iz partije. On su rekao, kako ćemo ga izbaciti? Vi ste jedan lažov, teški. Ja sam ukinuo nošenje štafete kao predsjednik omladine. Kako ćemo ga izbaciti iz partije? Kaže, pa nije u partiju. Pa lako, primit ćemo ga u partiju, izbacit ćemo ga iz partije. Ma, vi ste jedan lažov, teški, osim što ste kriminalac. Jednom skojevac, uvijek mentalno skojevac. Problem gospodine Gavrića što nema mentalni sklop komesara. Malo skojevaca dođe do političkog komesara. Ja se ne stidim svoje prošlosti, a vi se trebate stiditi svoje prošlosti jer ste zloupotrebili časnu poziciju liječnika i pribavili se nešto što vam ne pristoji. Dakle, ja sam kao predsjednik omladine ukino nošenje štafete kao predsjednik omladine jer su prije nas ukinuli Slovenci jer smo rekli nećemo nositi štafetu za mrtvog čovjeka. I nemojte izmišljati to vi vam i vaš... piše na forumu. Ma to pišu forumu takvi kao što ste vi koji plaćate da me blate jer se ne možete suočiti s istinama da više ne možete živjeti takav kakav jeste i nikad više nećete moći predstavljati liječničku struku jer ste izgubili ugled i niste ga nikad ni imali. Nego ste bili politički zaštićeni vi od svojih sponzora koji su vas štitili za to što ste napravili. Jer samo jedna stvar, dakle gospodin Babić, dakle on mene optužuje da ja gledam njegov karton. Pa nikad u tom kartonu nema ništa. Postoji jedna krivotvorina u kojem gospodin Babić kaže da ima invaliditet od 40%. Čovjek kad izgubi cijelo oko ima 33% gospodine Babiću. 33%. A vi na to oko imate urođenu slabost vida i vidite 30%, a lažirali ste nalaz na 10%. I kad bi taj bio istinit imali bi 25%. To je vaš moral. I ja ću to na svakom sudu svjedočiti i svaki vještak, međunarodni ili hrvatski, će vam pokazati da vi niste mogli dobiti invalidninu za tu vrstu oštećenja. A šta ste prije toga radili? Poslije to objasnite na sudskom procesu. Ma vrlo je interesantno ovdje. Nito gospodin Gabić ne zna. Postavljam posebna tablica oštećenja za vojne invalide, a posebna za civilne. I on sad govori o tablici za civilne, za vojne. Ako sve zna, dobro, kao što to zna, ne bih mu bio nikad pacijent. Inače, ja njemu ne bih vjerovao, nikad mu ne bih bio pacijent, jer on se ogriješio puno toga. No, kako ovo zadire u izvjesnom smislu, u predmet, ja neću odgovarati na masu ovih gnjusnih zapravo laži i neistina koje su iznešene, ali kad to sve završi, naravno, i gospodin Gavrić je na sudu odgovara za sve ono što je protuzakonito napravljeno. Što me niste dužni 2004. Pa, vrlo jednostavno, jer ste ušli u zastaru. Ja sam ušao u zastaru, 2004. kad sam vam to rekao. Dije, dok sam se ja snašao, 3 mjeseca su prošle i zastara je za klevetu nastupila. Ali to slobodno ne me tužite. Da. Veselim se. Gospodine Gabrić, udruga na čijem je čelu gospodin doktor Trpimir Goluža, je prije nekakvih mjesec dana povjerenstvu za medicinsku etiku i deontologiju Hrvatske liječničke komore prijavila upravo vas zbog javnih nastupa kojima ste prema njihovom mišljenju grubo prekršili članak 9 kodeksa medicinske etike i deontologije. Zamjeraju vam na tim javnim nastupima gdje se otkrivaju. Ma gledajte, pa naravno da oni ne žele da se otkrije istina. Dakle, ja nisam ništa otkrio iz kartona gospodina Babića jer u tom kartonu nema ništa. Dakle, ja ništa nisam otkrio iz kartona niti o tome sam govorio. Ja sam govorio samo o jednom nalazu koji sam dobio da pogledam, da procijenim da li ima osnove da se o tome nalazu ustanovljava da li je lažan ili nije. Dakle, ja sam angažiran kao stručnjak, čovjek koji zna nešto o tome i ono što je u tom nalazu vidljivo iz aviona je da je loša krivotvorina.
i da gospodin Babić ima urođenu slabost lijevog oka, a ne ozljedu. Jer da on ima ozljedu, imao bi dokumentaciju da je slikao to mjesto gdje je pao, da je šivan, da je dobio tetanus, da se povrijedio, da mu je vid pao 100%, imao bi neki zapis od 4 godine da mu je nestajao vid postepeno, pa on je liječnik ugledni, pa bi primijetio da mu vid pada, pa bi išao u bolnicu, liječio bi se, primao bi injekcije, tablete itd. Dakle, to je loše napravljena krivotvorina i nije to nikakva dokumentacija. I neka me pozove Etičko povjerenstvo liječničke komore, vrlo rado ću razgovarati. Zadnji put kad su me pozvali, kad sam rekao da jedno rodilište vodi pijanac, onda mi je napisao tadašnji predsjednik koji je pokojnik sada, pa ga neću spomenuti. A ko je bio pijanac? 3 su se javila, ne jedan. Onda sam rekao neka predsjednik povjerenstva kaže povjerenstvu koga, gdje je operirao prostatu i komu je platio liječenje u Sloveniji. Onda on dao odmah ostavku jer mu je liječenje platila lek industrija, farmaceutska, a on je stavio na desetke lijekova na listu HZZO-a. Nikad više se nije raspravljalo o mome. A čovjek je pokojni, pa nećemo spomenuti sad gospodin ime. Gospodin kolega Kuljiš bi rekao ovoga pokojni. Tako da ja jedva čekam da me pozove komora da objasnim stvari, pa ćemo onda razgovarati na drugačiji način. Još jedno pitanje prije evo, nego dobijemo, nego uključimo telefon. Zašto, gospodine Gabrić, ne progovorimo i o nekim drugim stvarima? Ja sam danas dobio ekskluzivne dokumente koje se nisam usudio objaviti jer se nisam stigao, došli su u zadnji čas konzultirati sa odvjetnicima, ali dokumenti se odnose na jednog ministra i na jednog člana predsjedništva SDP-a i saborskog zastupnika. Obojica su iz Vukovara. Dijagnosticiran im je svojedobno PTSP. Izgleda da su se izliječili od PTSP-a i sada obnašaju ovako odgovorne funkcije. Kako je moguće da državno odvjetništvo se ne pozabave i policija se malo ne pozabave i takvim stvarima kao što je nečiji PTSP, ili si bolestan, ili nemoj obnašati javne funkcije. Potpuno se s vama slažem. Tragedija ovog bi bila za ovo društvo da se bavimo samo gospodinom Babićem. Gospodin Babić je za mene završena priča. Ovim se mora otvoriti proces u Hrvatskoj ko su ti ljudi koji su koristili rat da bi potkradali ovu zemlju. I svi koji su se ogriješili o to zaslužuju da budu sankcionirani. Ne moraju oni ići u zatvor. Ja nisam za to da idu u zatvor. Neka vrate novce i neka snose društvenu sramotu koja ih pripada za djela koja su oni činili. Ja sam protiv toga da gospodin Babić ide u zatvor. Šteta je čovjeka koji zna struku, medicinu, da ne radi, ne liječi pacijente. Ali mora postojati društvena osuda ljudi koji su se ogriješili u tom vremenu i koristili poziciju da na ovaj ili onaj način steknu privilegije. Pa taman to bio i predsjednik države, premijer, ministar, Nikica Gabrić ili Velimir Bujanec. Gospodine Babiću, evo, možete još replicirati, pa ćemo uključiti telefon. Vrlo kratko. Znate, 90. godina, 91. godina bila koja se ne događa svakoj generaciji. Neko je u tom trenutku izabrao ovo što sam ja izabrao. Išao je zapravo ilegalno, jer tad to nije bilo dopušteno, kao dragovolja stvara državu, na to sam ponosan, dao sam svoj doprinos. Neka imaju u nasljeđe to i moji unuci i pravunuci. Neko se u to doba bavio drugim stvarima i stvarao si kapital i svoje poslovno carstvo. I to je legitimno pravo. I to. Samo trebaju ovi ljudi znati tko je državu stvarao i tko je krao državu. Ko je onome trenutku kad je bilo bitno vodio računa što napraviti. Ja mogu razumjeti mentalni sklop bivšeg Skojevca, predsjednika omladine. Nemo što vi mene uvrijedi s time. On nikada ovu državu nije ni želio. Ona je njemu došla i vrlo brzo se zapravo transformirao u jednog zaštitnika morala. Interesantna osoba takvog backgrounda kad zagovaram moral. Pa to je smiješno. Da, ja zagovaram smiješno. Moral jer su me moji roditelji smiješno, naučili. Da. Znate da je poštenje najvažnija stvar u životu. Naravno. I za vas, gospodine Gabriću, sve je obilje poštenja. Sve, vrlo. Sve poznato. Ok, dobro, meni je drago kad se ovako smijete jedan drugome, kad je sve u redu u studiju.
Na telefonskoj liniji u Zagrebu, dragi gledatelji, imamo profesora doktora Andriju Hebranga. Profesore Hebrang, dobar vam večer. Dobar večer, lijep pozdrav slušateljima i gledateljima. Vi ste zapravo ustvrdili nedavno javno da je gospodin Gabrić vas optužio da ste zaustavili istragu oko doktora Ivice Babića. Pa jeste li ili niste zaustavili svojedobno tu? Ja mislim da bi zaista trebala jedna hitna pomoć tamo u studiju, ali... pa da se poskiznete iz te hitne pomoći. Dakle, ono što bi... Daćemo riječ. Samo da dovršim rečenicu. Recite. Me u pola rečenice, taj čovjek. Dakle, ono što je njegova perverzna laž, da sam ja proganjao i prijavljivo ljude za dijalizu Sveti Duh. Pa vi ste to izjavili u emisiji da ste nas predali financijsko ministarstvo financija, ima tonski zapis od toga kad ste izjavili u ponedjeljak. Vi ste već zaboravili šta ste rekli prošli ponedjeljak, gospodine Hebrang. Dakle, ovaj čum koji je sad bio u zvučniku ću zanemariti. Dakle, nastavit ću gdje sam stao. Ja sam kao ministar zdravstva naišao na tu nepravilnost i predao financijskoj inspekciji, a ne nikakvu prijavu. Financijska inspekcija ministarstva zdravstva je predala prijavu, a to doista nema nikakve rezultate. I još na kraju, jer doista, još samo sekundu da kažem, ono što me najviše od svega muči, da je zapravo na toj našoj hrvatskoj političkoj sceni moguće da jedan Gabrić napada jednog Babića. Babića koji je gradio ovu državu, glavu stavio na panj. Odlično i potkradao ovu državu zajedno s vama. I to kako ga napada, pazite sad ovo, on presuđuje prije nego što je otvoren postupak protiv doktora Babića. Dakle, on je danas i ovih dana optužio doktora Babića za falsifikat svojeg invaliditeta, a još nije ni optužnica podignuta. Ma to je taj komunizam u Gabrićevoj glavi. On mora. Rekli ste, profesore Hebrang, da, oprostite, da Gabrićevim žilama kolaju komunistički geni i da se nije mogao pomiriti sa dolaskom nove hrvatske vlasti 90. Točno. Ostajete li pri takvim optužbama? Mislim, to je uvreda možda. Ne, to nije uvreda. Za njega je uvreda da bi pristao uz Hrvatsku. Vidite da on mora osuđivati bez suda i dalje. Da on jednog časnog čovjeka... Dobro, ali moramo mu dati da se brani. Gospodine Gabrić, što kažete nove ovo genima? Moj tata je bio i domobran i partizan, a majka mi je bila Hrvatica i tajno nas je krstila, pričešćivala i tako dalje. Za razliku od vas, ako ćemo o genima, vaš tata je bio istaknuti član KPJ, mama istaknuti član KPJ i židovka i vi meni govorite o genima. Znate ko je govorio o genima i prenosu o genima? Mengele. Dakle, nemojte se te teme dodirivati o prenosu političkih uvjerenja preko gena, jer vi ste onda puno veći bolševik od mene. I od žrtve ste se pretvorili u progonitelja. A vaša partija je te gene ubila da ne bi ti geni rađali. Pa meni je jako žao što se desilo vašem ocu, ali u tom nisam ja učestvovao. I nisu učestvovali niz drugih ljudi koji su bili časni članovi nekog drugog slijeda. I nije sve bilo loše u tom vremenu. Meni je uistinu žao što vam se ocu dogodilo. Imam suosjećanje za vaše takvo ponašanje i vašu pocijepanost. Jedan dan govorite jedno, a drugi dan govorite drugo. A ja bih molio voditelja da ga malo ugasi. Jer opet da, oprostite, gospodine profesore, još jedno pitanje za vas, pa odgovor, pa da pređemo u studio. Rekli ste za doktora Gabrića da mu je, citiram, to je citat vaše izjave, da mu je biznis u propasti pa da izlaz sada traži u politici. Na temelju čega to tvrdite? Na temelju tekstova koje čitam na portalima, koje čitam u novinama, i to je tipično za te bolševike da on mora na krilima svoje partije stvarati kapital. Sad kad mu je partija u nizbornici, kad se boji za sljedeći mandat, onda pokušava izvući ponovo političku pozadinu da bi stao na svoje noge. Ali to, nije, dobro, problem, to nije problem Gabrića, to je problem ove Hrvatske koja dozvoli da jedan dezerter Domovinskog rata napada jednog dragovoljca Domovinskog rata. Vi ste kršćani, je ono pa ne lažete, jeli? I to je, da, naravno, ja sam kršćanin, zato ne lažem, a komunisti lažu, pa to se vidi i večeras. Da, kršćanin ste od rođenja, ste rekli, ne znate da kršćanin ne postaje rođenje, nego ukrštenje. Baš bi bilo zanimljivo vidjeti 46. kad ste se rodili u Beogradu od oca komuniste, člana politbiroa CKJ i majke komunistkinje, u kojoj ste se to vi crkvi u Beogradu krstili? Dajem vam 100.000 kuna, pokažite tu krštenicu iz Beograda, opet lažete. Sramota neka zbude. Vi ste, molim vi bez uvreda samo.
Evo. Vi ste po rođenju komunista i to dokazujete svakom svojem laži. Ne, samo na boljševike ja se znam takvi kao što ste vi. Ono što bi ja zaključno rekao, ono što bi zaključno okay, rekao... Evo još minuta za doktora Hebranga, pa se vraćamo u studio. Na ovu razinu se ne želim spuštati. Ovo je pa vi ste to potaknuli u mreži. Uvijek ste bili junak koji napada s leđa. Nikad niste imali hrabrosti u oči doći, suočit se i razgovarati u oči. Nego iza leđa napadate junački. Malo mira, makar je gospodin na liniji. Možete, dajte mu jedan mali sedativ. Ma vama ne može pomoći ništa. Ajmo ovako, profesore Hebrang. Ne preveliki da se ne uspava, bilo bi šteta. Hvala vam lijepa na javljanju iz Zagreba, profesore. Hvala lijepo i čestitam vam na želucu koji može podnijeti iz vašeg sugovornika. Idemo sad mi na reklame, imamo obveze i prema sponzorima. Ja vas molim malo. Evo, dobit ćete riječ poslije. Reklame. Na srcu mi nek sve zna, Slavonija, Srijem i Baranja. Slavonsko pivo, napravljeno od Slavonije. Proslavite Valentinovo uz romantičnu večeru u restoranu Zimska Luka hotela Osijek. Za vas smo pripremili i romantične jednodnevne i dvodnevne paket aranžmane. Informacije i rezervacije na telefon 031 230 333 ili na www.hotelosijek.hr. Sanjate o 10.000 kuna džeparca? Sudjelujte u velikoj nagradnoj igri trgovačkog centra Porta Nova i ostvarite svoj san. Osvojite 10.000 kuna džeparca za šoping u Porta Novi na potrošačkoj kartici Hypo Alpe Adria Banke. Više informacija potražite na www.portanova.hr. Prije nego damo riječ gospodinu Babiću, htio se nadovezati na nešto. Pitaću doktora Gabrića, je li točno da se zvali profesora Hebranga da se učlani u nacionalni forum? Ma kaki, pa to mislim on izmišlja, pa neću takvog čovjeka u nacionalnom forumu da bude u stranci. Mi smo njega zvali zajedno sa svim ministrima zdravstva da učestvuju u raspravi o zdravstvenom turizmu i mogućnosti da Hrvatska ulaskom u Europsku uniju nudi zdravstvene usluge za strance. Drugim riječima, Norveška je jedna uređena zemlja, ali ima duge liste čekanja. Recimo, za operaciju kuka se čeka godinu dana, za operaciju oka 8 mjeseci, ali su cijene 4 puta veće. I da bi mi mogli izvoziti naše usluge, angažirati liječnike, mi moramo certificirati naše ustanove po standardima koje traže Norveška, Švedska, ako idemo na to društvo. I bilo bi dobro da se postigne jedan konsenzus između državnog i javnog zdravstva, jer vi ne možete nuditi parcijalno, jedna klinika nudi to i napunite avion ljudi za operaciju kuka samo ili za operaciju oka, nego da zajedno državno zdravstvo i privatno zdravstvo nude usluge za strance, jer je Europska unija donijela direktivu da se pacijenti mogu liječiti u svim zemljama Europske unije, ali cijena ne smije biti veća u odnosu na matične zemlje. E sad, pošto Hrvatska ima niže cijene od europskih cijena, to je bila prilika da naši ljudi i naši liječnici zarade ekstra novce. I bio je pozvan zajedno sa ostalim ministrima zdravstva u kojem da učestvuje u forumu kao udruzi građana. Jesi odazvao, profesor? Nažalost, ne. Prva je bila odluka ne, onda sam mu ja napisao da bi to bilo lijepo da zajedno napravimo tu priču i da on učestvuje i da pokažemo da se ulaskom u Europsku uniju može zajednički nastupati. Ok, sad nema više profesora na liniji, ali vratimo se dati riječ i doktoru Babiću. Napokon. Pa prvo, nikada oktave za mene nisu bili argumenti. I ovdje visina oktava, očito što se mene tiče, ne pije vode. Drugo, došli smo zapravo do onoga što je meritum stvari. Trebalo bi okrenuti novac za potrebe javnog sektora u privatne interese. Po čemu ste to zaključili? Treće, evo još jedan podatak. I ja sam pozvan na taj forum, nisam se odazvao i ponosan sam što se nisam odazvao. I meni je došao mail kao predsjedniku liječničkog sindikata. Četvrto, kad već pričamo o ovim svim stvarima, zapravo treba znati sljedeće. Ja kad imam probleme, ja sam pulmolog, druge sfere, ja pozivam konzilijarno kolege i onda mi oni pomognu, ja dam terapiju i riješi se problem ovakve vike galame. Jer to vam je često problem na odjelima kad su u pitanju komorbiditeti. A što se tiče ove vaše emisije, gospodine Bujanec, ja vam sada obećavam. U javnom životu ja mogu doći jednom. Ali u onom trenutku kad vi ne zaustavite ono što prelazi svaku razinu, ali ja sam, dopustite mi,
razinu svakog ljudskog dostojanstva u komunikaciji, u svemu, ja ne puštam i ne dopuštam prilike više takvima da sa mnom sjednu za stol. Gospodin Gabrić će sa mnom se samo naći u sudnici i nigdje više. Dobro, ja to uvažavam, vi dopuštate da ste obojica javne osobe, da je situacija vrlo neugodna. Ali postoji kulturni nivo, ne može biti svaka treća rečenica podignutom oktavom lažovi. Dobro, ali nije bilo uvijek. Lažovi, lop, kako ne? Pa dobro, ali bilo je obostrano. Govorim ja i ono što je meni. Pa ja bi se trebao žaliti na gospodina Buljanca koji mi nije najavio da ćete vi biti u ovoj emisiji i profesor Hebrang koji je pobjegao i nije htio doći u emisiju. Ja znam da vi ne znate šta je parlamentarizam, ali sačekajte ipak odgovor. Ja samo radim svoj posao. I meni je jasno kad se ozbiljnim raspravama, na ozbiljnu argumentaciju, suprotna strana smije, koja je dijagnoza. Hvala. Vi ste imate lažnu dijagnozu, ja još nemam dijagnozu, gospodine Babić, i to je moja sreća. A vi ćete za vašu lažnu dijagnozu sigurno odgovarati, neće vam otići u zastaru. Zamolit ćemo kolege koji znaju vam odrediti dijagnozu da vam pomognu. Vama su je već odredili. Dajte mi recite, gospodine Gabrić, govorili ste o ovim operacijama izvana. Zašto vaš prijatelj, predsjednik Josipović, je morao dovesti doktora Ninkovića u Hrvatsku da ga operira. Zašto ga nije mogao operirati neki hrvatski liječnik? Dakle, predsjednik Josipović je lošo iskomunicirao istragu. Pa prije svega moram čestitati doktoru Babiću da izdržava ovakvu razinu agresije, neistina i laži koja dolazi od njegovog sugovornika Gabrića. Jer Gabrićev život se temelji na laži. On je naime mene optužio da sam zaustavio, dakle veliku optužbu je dao za kazneno djelo, da sam zaustavio istrage o lažnim invalidima. Drugim riječima, on je mene optužio za kazneno djelo za koje se ide u zatvor, za koje se procesuira. Naravno da nisam zaustavio jer uopće se tim sektorom nikad nisam bavio. Kao potpredsjednik Vlade za gospodarstvo i ministar zdravstva nikakvog utjecaja niti sam bio nadređen tim komisijama, niti sam utjecaja na njih. Dakle, to je jedna od Gabrićevih laži koje su zapravo temelj njegovog života. Ono što je strašno, on optužuje ljude za kaznena djela tako olako, kao da njega i njegovu partiju nismo 1990. godine pobijedili, porazili na slobodnim izborima, upravo zato da ne bi se svojim lažima i kreiranjem procesa kakvog je sad kreirao protiv doktora Babića mogli vladati ovom našom lijepom Hrvatskom. Gospodine Hebrang, budite na liniji. Evo, doktore Gabrić, ja predlažem, možda, evo, mi smo zvali profesora Hebranga u emisiju, ali odlučili smo se za ovakav način. Ostanite, profesore, na liniji da damo riječ i doktoru Gabriću. Možda da kažem zašto nisam došao u studio. Zato jer ne mogu tako nisko pasti da sa tim čovjekom razgovaram. To je ispod razine ljudskog dostojanstva. Te laži, klevete, izmišljotine doista ne spadaju u komunikaciju. Dobro, samo bez uvreda. Gospodine Gabrić, izvolite. Pa prvo, nisam ja nikad optužio profesora Hebranga da je zaustavio. Postoji snimak, možete ga pogledati na televiziji, da nisam rekao da je on zaustavio istragu. Dakle, tu postoji skriptum, a to je televizija sama navela da i slobodno interpretirala moju izjavu, što se toga tiče. Ali nemam se namjeru opravdavati. Gospodine Hebrang, vi snosite političku odgovornost upravo zato što ste bili načelnik ratnog saniteta i ministar zdravstva u periodu kada su se sformirale liječničke komisije. Dakle, Ministarstvo obrane nije bez vašeg znanja i Ministarstva zdravlja formiralo niti liječničke komisije na lokalnoj razini, niti na državnoj razini. Znači, nije ministarstvo odredilo koji će liječnici vještačiti i koji će procjenjivati, nego ste to upravo vi radili. A mogli su biti samo određeni oni koji su bili poslušni i podobni i članovi HDZ-a, koji su onda u tome učestvovali. Profesore Hebrang, izvolite. Nova optužba. Dakle, naravno da ne može gospodin Gabrić znati što se u ratu događalo, jer je rat zaobišao, izbjegao ga. I danas je najveća tragedija hrvatske politike da jedan Gabrić može optuživati i vrijeđati doktora Babića koji se dragovoljno javio, koji je član udruge liječnika da govore se o Domovinskog rata i koji je doista na prvoj liniji bojišnice se okliznuo u Hrvatsku. Da, i tu bi trebao znati gospodin Gabrić, a ne može znati jer nije bio u ratu,
Jeste mi vi propisali ostanke... radnu obavezu, profesore Hebrang? Da, to ste zaboravili, ne. A prozvali ste me dezerterom. Ja bih molio ruku. Malo tolerancije dok govorim, pa poslije ćete imati prilike odgovoriti. Dakle, da odmah kažem o radnoj obavezi. Radna obaveza je vrijedila za sve državne službenike prije doktora Gabrića. Ne, vi ste specijalno potpisali za mene radnu obavezu. Imam taj dokument, gospodine Hebrang. Svi koji su imali radnu obavezu bili su pozvani da se kao dragovoljci jave u stožer saniteta. On se naravno nije javio. Ne, vi ste meni propisali zato što sam ja očni kirurg i nijedan očni kirurg nije bio na ratištu, nego je spasavao oči bolesnicima u bolnicama. Lažete kao i obično. E, ali... Ma ne, pustimo sad profesora, ipak je na telefonu u podređenoj poziciji. Da. Ne, ja sam uvijek u nadređenoj poziciji kad sa ovakvim niskim razinama se raspravlja. Gledajte, ja sam vapio za općim kirurzima na prvoj liniji bojišnice i hvala Bogu bilo ih je. Naravno, babio da to nije bio gospodin Gabrić, se nije javio. Ali pustimo sad to. Ova njegova optužba da sam ja birao liječnike za liječnike komisije pokazuje da on zaista nema pojma o tome što se u ratu zbivalo. Moram sad reći i za ozljedu, ako je doktor Babić zaista ozlijeđen kad je pao iz vozila hitne pomoći. Da je bio Gabrić u ratnom sanitetu, onda bi vidio i analizirao rezultate ratnog saniteta. Kao i u drugim ratovima, tako i kod nas, 18% ozljeda s invaliditetom nisu dobiveni na prvoj liniji bojišnice, ali su uzrokovani ratom. Pa ja ću vam reći za sebe. Ja sam imao tešku prometnu nesreću pod Topovskom paljbom između Vinkovaca i Županje i tada sam ozlijeđen. Ja nisam tražio nikakav ratni invaliditet, ali sam ozlijeđen u prevrtanju automobila u Topovskim salvama. 18% ozljeda i invaliditeta su ne metkom, šrapnelom i granatom, nego upravo pri dolasku i odlasku sa zadatka. Ok, profesore, nije mogu vas pitati nešto? I takva ozljeda nije manje vredna, niti takav invaliditet manje okay. vredan. Imamo još nekoliko pitanja za vas. Bili ste zapravo izazvali vrlo značajnu buku u javnosti, prozivajući doktora Gabrića zbog slučaja dijaliza. O čemu je riječ? Pa evo možda dve rečenice uvoda. Gospodin Gabrić je svoj politički i financijski uspon uvijek temeljio na svom komunističkom mentalitetu, pa je tako sve što je postigao u životu, postigao u komunizmu do 90. Bio je visoki dužnosnik partijski, zastupnik u Saboru i tako dalje. I kasnije u razdoblju Račanovog SDP-a u tih 4 godine on je, pazite ovo, postao docent na Riječkom fakultetu, naravno da se živi u Zagrebu, jel? To je slučajnost da je u Riječkom fakultetu. Postao u to vrijeme profesor na Riječkom fakultetu, predstojnik zavoda u Zagrebačkoj bolnici. U tom mandatu SDP-a je osnovao privatnu polikliniku Svjetlost i u tom istom mandatu je bio predsjednik upravnog vijeća HZZO-a. Dakle, toliko čuda u 4 godine ljevičarske vlasti postići može jedino Gabrić. I to je temelj i njegove nove stranke ili stranče. Ok, možemo te ostati profesore na liniji da nam... Samo malo, da odgovorim do kraja. To je uvod da vam kažem šta je bilo s dijalizom. Dakle, u to vrijeme je SDP-ova vlast protuzakonito odcijepila od bolnice Sveti Duh jedan dio i privatizirala ga. Protuzakonito zato jer nije bilo zakona o privatizaciji bolnica, kao što ga nema ni danas. Gabrić je bio predsjednik upravnog vijeća HZZO-a i sa protuzakonitom poliklinikom Sveti Duh 2 je sklopio ugovor. Kakav ugovor? Čitam vam rečenicu iz Jutarnjeg lista iz tog vremena. Više od 3,7 milijuna kuna skrivene isplate dobiti evidentirao je odjel za otkrivanje poreznog kaznenog djela Zagrebačke porezne uprave u poliklinici Sveti Duh 2. Dakle, radi se o takvom sukobu interesa da jedan privatnik upravlja javnim zdravstvenim novcem, kao što je to činio Gabrić, kanalizira ga u ilegalnu polikliniku, ali istodobno, ponavljam i podvlačim, plaća i račune svoje poliklinike. Jer na jednom našem političkom duelu kod gospodina Dujmovića na opasnim vezama, ja sam mu izvadio račun kojim je HZZO platio njegovu privatnu uslugu, a u isto vrijeme bio predsjednik upravnog vijeća. Ok, profesore Hebrang. Dakle, o takvom moralu i poštenju. Molim vas, ako vam nije problem,
neka Mudrinić zaradi, ostanite na liniji da vam replicira dr. Gabrić, pa ćete se još javiti, imam još jedno pitanje za vas. Od natrag prema naprijed. Evo, dragi gledatelj, gledajte kako laže gospodin Hebrang. Niti ikad nisam bio pod istražnim radnjama oko Svetog Duha. A ovo što navodi da je istraga pri kraju i da sam ja u panici, 8. siječnja oslobođeni svi ljudi koje je Andrija Hebrang prijavio i 10 godina progonio i zagorčio im život. Dakle, sve što je rekao je laž. Dakle, još jedanput se sramite za politički pritisak koji ste radili na različite načine i obračunavali se sa svojim neprijateljima. Dakle, to je dokument sudski. Što se tiče moje karijere, gospodine Hebrang, vi meni zamjerate 6 godina komunizma, mekog komunizma od 84. do 90. Vaš tata je bio član KPJ od 1919. do 1946. pa bi moglo razgovarati ko je tu veći bolševik, a ko je manji bolševik. A vi ste, zahvaljujući generalu koji je o vama brinuo, postali profesor u 40. godini, dakle prije, dakle u tom groznom komunizmu koji vas je u drugom dijelu života toliko progonio, pa niste mogli ostvariti svoju karijeru. Znači, žao mi vas je za prvi period vašeg života koji ste imali i vjerojatno su te traume koje imate iz djetinjstva posljedica toga da toliko danas lažete i vrijeđate druge ljude. Pretvorili ste se iz žrtve u progonitelja i ne možete se suočavati sa istinom, jer vi da ste muškarac i čovjek bili bi za ovim stolom, pa bi bili vas dvojica lažova protiv mene. Dakle, ta priča koju vi pričate ne pije više vode, vratite se u političku mirovinu jer vas je stjerao i Tuđman, i Sanader, i Jadranka Kosor, i Tomislav Karamarko. A ovo što sad imate priliku da govorite je pokušaj vraćanja uskrsnuća iz vašeg političkog umirovljenja, a cijelo vrijeme ste uvijek lagali. Mogu li kratki odgovor? Može odgovor. Evo vi pa dr. Babić. Počet ću kratki odgovor samo s jednim pitanjem, jer ne vidim sad ekran. Da li se ovo stvorenje zacrvenilo dok je ovo sad govorilo? Da li ima imalo morala? Mi ne možemo vidjeti da li ste se vi zacrvenili jer ste takva kukavica pa niste htjeli doći u studio. Jer ovakva amoralna osoba koja meni spominje mog oca u vezi sa komunističkom partijom, pa ta vaša komunistička partija kojoj ste vi pripadali, bili njezinom vrhu, je ubila mog oca. Ja nisam u tom učestvovao, malo povijest. Hebrang. Ne, vi ste samo slijedili njihov put. Dakle, i predsjednik Tuđman je isto, pa vam je dobar, a ja nisam dobar. Predsjednik Tuđman vam se odrekao na smrtnoj postelji jer ste bili uvrijeđeni zato što vas nije odredio za nasljednika. Pa ste se ko uvrijeđena vedeta povukli jer niste bili nasljednik Tuđmana. A Tuđman je bio toliko pametan da takvog jednog lašca i dvolišnjaka nije htio ostaviti u političkom životu Hrvatske.